Gledajte, dakle, točku na tjedan. Kreće naša rubrika o kojoj najvažnije događaje tjedna komentiramo s našim gostima iz medija. U studiju pozdravljam Gorana Penića iz Jutarnjeg lista. Dobro jutro, Gorane. Dobrodošao u TNT. Dobro jutro. U ovim zimskim mjesecima događa se zapravo da mnogi vole odspavati duže. Kolegica koja je trebala biti s tobom nije mogla doći. Nešto kasnije će nam se u studiju pridružiti moja kolegica Mateja Dominiković, ali evo, nema razloga da ne započnemo komentirati našu prvu temu. To je ovo tjedni dogovor, konačni dogovor koji je još jednom spasio vladajuću koaliciju. To je dogovor HNS-a i HDZ-a vezano za plaće u prosvjeti. Čini se da prosvjetari nisu toliko zadovoljni koliko su zadovoljni politički partneri. Tim dogovorom pogledat ćemo prilog Orane pa se vraćamo u studiju. Svi ministri na vladi, to je dobro, to je neobično. Čestitam. Na sjednicu vlade stiglo je oboje HNS-ovih ministara i glasalo za proračun. Tko je za? Hvala vam. Konstatiram da smo ih prihvatili. Ostaju u svojim foteljama jer su pristali na HDZ-ovu ponudu. Povećanje koeficijenta učiteljima 2% u srpnju iduće godine, ukoliko se dotada ne donese uredba o koeficijentima za sve zaposlene u javnom sustavu. 2 naravno nije 6, ali je uredba ta koja mora prepoznati 6. A uredba se mora donijeti u određenom roku. Tražili smo 6, dobili smo 8,24. Mislim da smo uspjeli naći mjeru, a koalicija ide dalje. Prije mjesec dana premijer im je ponudio ovo. Povećanje od 2%. Ja sam predložio to. Sada kada je došlo do trena raspada koalicije, premijer je dao istu ponudu, a HNS je prihvatio. Kako to? A to pitajte. Ali vi ste sa sindikatima razgovarali gotovo godinu dana. Je li vas nakon svega i cijele predstave HNS-a sram i dalje sjediti u vladi? Gledajte, ja sam razgovarala na način da prepoznamo koji su to deficiti koje imaju koeficijenti prosvjetara. HDZ-ovci ne priznaju da je ova njihova pobjeda nad HNS-om. Ma pustite, nije to nikakva utakmica. Ne. Treba biti, ne u ovom smislu, da sad ima neko koji je pobjednik ili gubitnik. Niko ovdje nije niti pobjednik, niti gubitnik. Ovo je jedan kompromis kakav smo priželjkivali i o kojem smo govorili u zadnje 2 mjeseca. Ne daju ni odgovor zašto su i oni popustili, jer su danima tvrdili da se ne daju ucjenjivati i da ne nude nikakvo povećanje. Oporba je nastava koalicije očekivala. Oni su išli ušičariti pokoji politički bod, mislim, na HNS. Na kraju, kad im to nije upalo, vratili su se pognute glave nazad jer oni nemaju gdje. Uopće nisu zainteresirani niti za učitelje, niti za učenike, niti za bilo šta, nego da sačuvaju svoje fotelje. Iako povećanje plaće za 2% nije uračunato u proračun za koji su HNS-ovci digli ruke, HDZ-ovcima vjeruju i s njima nastavljaju dalje. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Evo, Gorane, vidjeli smo u prilogu, kažu nema gubitnika i dobitnika. Po tebi, je li neko ipak izgubio, a neko dobio u ovoj priči? Pa čini mi se da nema baš čistih tu ni gubitnika ni pobjednika. Mislim da smo svjedočili još jednom političkom igrokazu u režiji HNS-a i HDZ-a. Mi znamo da je HNS već skoro mjesec dana, čini mi se, govori da neće glasati za proračun u kojem nema jasno naznačeno novac za povećanje koeficijenata učiteljima. Onda su u jednom trenutku rekli, ok, ako ne možemo riješiti te koeficijente odmah, tražimo kompenzacijske mjere do trenutka kada će se ti koeficijenti riješiti. Na kraju sada vidimo da nisu dobili ni jedno ni drugo što su tražili, a to su predstavili kao politički dogovor sa HDZ-om. HDZ je tu zapravo ostao na onim svojim istim postavkama od prije. Ne možemo sad povećati koeficijente, evo vam 6,12% svima. I to vidimo i u ovogodišnjem proračunu, to vidimo da je i ministar Marić rekao da nije naznačio ta sredstva. Ali ne samo to, on je jasno dao do znanja i poslao poruku i ministrici Divjak i svim ostalim ministrima da zapravo očekuje uštede i preraspodjele u njihovim proračunima, a ne da će im platiti i te koeficijente kada budu. Da, zanimljivo je zapravo da čitamo ovih dana i po medijima da je jednom dijelu HDZ-a sporno čak i ovo što je Plenković popustio. Kažu da na neki način se pokazao slab prema HNS-u jer je išao u kompromis iako se prijetilo prijevremenim izborima.
Pa dakle, ja mislim da je tu jasno da se Plenkoviću ne ide na izbore. On je u situaciji kada mu je sada najvažnije hrvatsko predsjedanje Europskom unijom i misli da bi zapravo to poremetilo njegove planove. I čini mi se da je tu i HNS osjetio da može ucjenjivati sa tim stvarima, da Plenković ne želi ići na izbore, to je jedna stvar. Druga stvar je kad bi potjerao HNS, za što su se mnogi u HDZ-u i zalagali, ostao bi mu Bandić kao jedini najvažniji koalicijski partner, a vjerojatno je procijenio da ovdje ipak može sa HNS-om lakše izaći na kraj. Vratit ćemo se na ovu tezu o tome prije vremeni izbori da ili ne, kome idu prilog i treba li ih se Plenković bojati ili ne. Ali spomenuo si Bandića, sutra je sastanak gradonačelnika Bandića sa premijerom Plenkovićem, službeni sastanak u vladi. Što se može očekivati? Je li to sastanak na koji se mogu ponovno očekivati ucjene vezane uz GUP? Hoćemo li već od sutra imati novu krizu koalicije samo s drugim partnerom? Pa ja mislim da su te krize više stvarno postale, ono, svi smo već oguglali na njih, zapravo mi mediji to ono ekstenzivno pratimo, ljudi su u neizvjesnosti, hoće biti vlade, hoće biti izbori, a zapravo na kraju uvijek ispadne da se oni nekako dogovore i da je svima u interesu da se ne ide na izbore, niti se Bandiću i njegovim, kako ih on zove, žetončićima ide na izbore, niti se HDZ u ovom trenutku ide na izbore. Iako bi, čini mi se, Plenkoviću bilo pametno raspisati izbore prije onih unutarstranačkih, na kojima bi eventualno ponovno mogao složiti vlast i nakon toga ga sigurno ne bi niko mogao srušiti u HDZ-u. Da, upravo je to bilo moje pitanje. Neki Plenkovićevi suradnici smatraju da bi bilo korisno ići sada na izbore, da za godinu dana može biti samo gore. Što onda misliš, što je ta ključna motivacija Plenkovića da ipak ustraje na ovako zapravo teškoj koaliciji, jer non stop se nešto mora kupovati u ovim okolnostima? Pa to, kao što sam već rekao, dakle, njemu je, on prvenstveno razmišlja o predsjedanju Europskom unijom i misli da ne bi bilo zgodno da prvi put Hrvatska kao najmlađa članica predsjeda Europskom unijom i mislim da je tu procijenio da bi mu bilo bolje se i pametnije baviti time nego nekim novim izborima. To je s jedne strane, a s druge strane zapravo postavlja se tu i pitanje s kim bi on mogao koalirati nakon tih izbora. Vidimo da sve stranke sadašnje koalicije rijetko koja bi od njih mogla ponovno prijeći prag, osim naravno stranaka manjina. Dakle, HNS, on je bio na sjeveru nešto jači, sada kad je Posavec izašao iz stranke, pitanje je bi li uopće mogli na sjeveru osvojiti mandat. Eventualno možda u Osijeku gdje je Vrdoljak i tamo je dosta jak HNS, znači taj jedan mandat je ko ni jedan. Ostali, imamo tu HSLS, imamo te Bandićeve žetončiće koji zapravo pola ih je u njegovoj stranci, pola nije. On bi isto eventualno možda mogao u Zagrebu, u ovim istočnim dijelovima Zagreba osvojiti mandat dva i to je to zapravo. Da, zapravo se Bandić nikad nije proslavio na parlamentarnim izborima, njegova je utakmica ono što dođe. Da, što i to je čak i manjincima, ono što sam znao čuti ovih dana u neslužbenim razgovorima, zapravo su neki poručivali i Miloradu Pupovcu, da li ti doista želiš srušiti ovakvu vladu s Plenkovićem kojeg si nazvao da ga treba plaćati suhim zlatom, da bi on eventualno, da bi došla poslije možda neka gora vlada, odnosno desnija vlada sa suverenistima, sa Hasanbegovićem, sa Škorinim. Dakle, da, situacija je definitivno. Ali samo još nešto da zapravo tu zaključim. Čini mi se da je Plenković propustio te šanse za izbore ranije. On je imao neke situacije gdje bi doista mogao ići na izbore i eventualno i dobiti dosta mandata i sastaviti ponovno vladu, ali čini mi se da je sad prošlo vrijeme za to. Da, zapravo smo već u kampanji za predsjedničke izbore, pitanje kako bi to utjecalo i na cijelu tu situaciju. Idemo još samo kratko prokomentirati, dakle, dogovor koji je očito zadovoljio političare, HNS i HDZ, ali ne i same prosvjetare. U samom meritumu stvari, koliko ovaj dogovor za njih po tebi prihvatljiv? Pa sigurno da nije prihvatljiv. Tražili su koeficijente, nisu dobili koeficijente.
iako ovako sa strane gledajući, ne ulazeći u njihova neka razmišljanja, mislim da su na kraju dobili povećanje plaća. Oni će dobiti tih 6,12%. Pitanje je sad samo te dinamike kad će im se to isplaćivati, ali veće plaće će imati. Da nije bilo tog nekog pritiska njihovog, pa čak, ajmo reći, HNS-ovog, odnosno ministrice Divja koja je stala uz sindikate, ne bi dobili to povećanje. Međutim, čini mi se da oni baš neće tek tako pristati na to. Misliš li da će javnosti očekivati? Dalje imati razumijevanja? Sad štrajk već ulazi u četvrti tjedan, pomalo su već iscrpljeni roditelji koji su davali potporu sindikalistima. Misliš li da će moći objasniti i dalje ljudima zašto je važno da se bore upravo za koeficijente, iako su dobili povećanje? Mislim da će to biti sve teže. Pričam i s roditeljima djece i vidim da su već tu ok, sad je to već 4 ili 5 dana. Čini mi se štrajka kad pogledamo pojedinačno po školama, ko će to nadoknađivati, pa klinci imaju nekakve izvanastavne aktivnosti subotom, neki roditelji plaćaju jezike strane subotom. Dakle, već vidim da im sad to već predstavlja problem i da nisu baš na strani sindikata. Misliš li onda da možemo očekivati također i sindikati sutra sjedaju za stol s vladom, da možemo očekivati dogovor ovog tjedna? Pa čini mi se to preoptimistično, možda ne baš ovaj tjedan, ali morat će jedna i druga strana, čini mi se, malo popustiti u smjeru i morat će možda... Vidiš prostora da vlada još popusti dodatno do ovoga? Popuštali su i do sad, pa ne vidim zašto ne bi i dalje, iako oni tvrde da neće, iako se čak sad prijeti i da se neće platiti dani u štrajku, dakle ono što se može čuti neslužbeno, da zapravo da će ponuditi sindikatima ovo što su dogovorili HNS i HDZ, a ako oni ne pristanu na to, da bi onda išli na varijantu da im se ne plate ti daljnji dani u štrajku. Mm-hmm. Dakle, ovo bi im se platilo do sad, a ako i dalje inzistiraju na tome, da se onda to ne bi platilo. E sad, koliko će to uroditi plodom, ja mislim da će ih samo još više motivirati za nastavak štrajka. Uostalom i sami sindikati su rekli da će onda oni platiti te dane u štrajku. Da, izgleda da se nastavlja ta bitka iscrpljivanja. Zapravo je tajming za tako nešto za sindikate dobar. Idu predsjednički izbori. Predsjednica je već podržala zapravo zahtjeve prosvjetara, a osim toga imamo i taj cajtnot jer se proračun mora donijeti. Dakle, ova današnja situacija je nekakav zicer bio za opoziciju, međutim, čini se da je predsjednik SDP-a Davor Bernardić sada ipak došao u jednu vrlo nezavidnu situaciju s odlukom povjerenstva za sprječavanje sukoba interesa koje je odlučilo da je školarina koju je dobio u jednoj privatnoj obrazovnoj ustanovi zapravo predstavlja sukob interesa. Poslušat ćemo kako je on prokomentirao tu odluku povjerenstva, pa se vraćamo u studio. Pa poštujem odluku povjerenstva, nisam bio informiran da je stjecanje novih znanja u Hrvatskoj sukob interesa. Poštujem zakon, poštujem odluku. Za puno manje stvari, kada je bio u pitanju gospodin Pokaz, vrlo oštro je bio napadnut predsjednik HDZ-a, tražila se i ostavka predsjednika HDZ-a, pa ako je tako sada principijelan, neka gospodin Bernardić podnese ostavku. Evo, pričali smo o tome što bi eventualni novi izbori bili, koje bi bile opasnosti za HDZ, koje bi bile eventualne prednosti. Dakle, taj koalicijski potencijal definitivno za HDZ je veliki problem. Međutim, koliko bi pobijedio takav HDZ? Koliki je problem zapravo ova situacija sa povjerenstvom za sprječavanje sukoba interesa za Davora Bernardića, pogotovo ako se zna da su navodno ambicije njegove bile da okupi jednu antikoruptivnu koaliciju? Sam taj slučaj, on je primio stipendiju za školovanje i kad gledate to na taj način, izgleda ok, čovjek se školuje, to je i dobra stvar, jel? S druge strane, on je političar i on je morao misliti na to kako će to ispasti i da je to zapravo sukob interesa, jer poslije može tome komu je dao stipendiju, može svojim glasovima utjecati na neke njihove poslove.
Dakle, oni pozivaju na antikorupciju, okupljaju antikorupcijsku tu koaliciju svoju, a s druge strane vođa te oporbe je zapravo uhvaćen sa takvim jednim slučajem gdje zapravo nije smio primiti novac. Dakle, to se stalno događa SDP-u, ono zabljesnu, počmu rast na krilima nekakvih, ne svojih politika, nego svojih kandidata poput Zorana Milanovića, i onda im se dogodi ono da se takva neka afera otvori i onda im naglo počne padati popularnost, jer je to biračko tijelo dosta kritično. Oni nisu ono HDZ-ov stroj koji glasa što god se dogodi HDZ-u. Oni su tu dosta kritični i kad vide predsjednika SDP-a da ga je Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa opomenulo, oni će to itekako znati poslije kritizirati. Je li po tebi to prekršaj za ostavku? Pa sigurno nije, ali je nezgodno to što je on sam pozivao na ostavke kad su se događale i ovo što Jandroković kaže i manje stvari tipa pokaz, on je tad pozivao na ostavku. I sad to je nezgodno i to se stalno događa našim političarima, da jedno pričaju, drugo rade, da nisu principijelni. To stalno gledamo u hrvatskoj politici. Pričat ćemo nešto kasnije detaljnije o proračunu koji donosimo, koji je prvi draft tog proračuna prošao vladu. Zanima me, samo kad govorimo o gubitnicima i dobitnicima ove cijele situacije sa prosvjetarima, može li se zapravo opravdati koliko je politički oportuna ova uranilovka kojom je premijer Plenković odgovorio na zahtjeve sindikata iz prosvjete? Ok, nemamo za koeficijente, ali imamo da zapravo povećamo plaće. Dakle, mi smo tu dobili sad situaciju da je vlada odustala, odnosno HDZ je odustao od svog predizbornog obećanja o smanjenju opće stope PDV-a sa 25 na 24%, što smo zapravo ono i analitičari i ekonomisti i mi mediji zapravo i očekivali i nadali se tome da bi se taj novac zapravo slio u privatni sektor, u veće plaće svima. Na kraju smo dobili to da imamo liberalnu stranku poput HNS-a koja se zalagala za veće plaće prosvjetarima sa ok argumentom da oni ulaze u obrazovnu reformu i da trebaju imati veća primanja. Na kraju su dobili zapravo tu uranilovku da raste plaća svima u državnoj i javnoj upravi. To je 260.000 ljudi. Tu dakle vidimo zapravo da je proračun ponovno kupuje socijalni mir. To je predizborni proračun. Riječ je o 260.000 ljudi. Ako računamo, ne znam, da je od tih 260.000 ljudi da svi imaju neku obitelj sa dvoje, troje članova, to je zapravo skoro 800.000 ljudi. To zapravo su dovoljno za vrlo dobar rezultat dovoljno na izborima. Dovoljno za rezultat na izborima. Dakle, ono, situacija je potpuno suluda, odustalo se od tog PDV-a gdje smo očekivali da će podići značajnije taj neoporezivi dio plaće. Na kraju smo dobili situaciju da veći dio tog novca od odustajanja od PDV-a, preko milijardu kuna, ide za plaće svima, pa i liječnicima i profesorima, ali i onim zaposlenicima u ministarstvu i zapravo cijeloj državnoj upravi, bez obzira tko koliko radi, bez obzira na to što mi to nismo reformirali, bez obzira što nemamo zakon o plaćama koji se spominje već 3 godine. Dakle, ono, evo vam svima i to je to. I to smo dobili nakon tih političkih sukoba između HNS-a i HDZ-a. Kada govorimo o tome da su na kraju dobili svi i da sad proračun zapravo klizi u jedan pravi predizborni proračun, koliko to podsjeća na situaciju iz 2008. godine kada je zapravo Sanader u osvit krize, 2007. U osvit krize i također u predizborno vrijeme napravio nešto slično? Pa ekonomisti dosta sad uspoređuju tu situaciju sa Sanader i Plenković i vide tu dosta sličnosti. Dok nije rečeno da smo u banani, proračun je rastao nemilice, kupovao se taj socijalni mir. To smo svi kritizirali i evo sad se ponovno zapravo događa isto. Ok, taj proračun ipak je na nekim zdravim temeljima. Stvarno možemo reći da je on sastavljen, ono, kad pogledate, tehnički vrlo dobro. Država planira suficit opće države iduće
iduće godine, ali kad malo zagrebete ispod površine, onda vidite da je taj proračun centralne države u deficitu, da troškovi rastu, da rashodi rastu, da prihodi rastu. A u njemu još nije zapravo taj trošak za koeficijente koji se ne, na te toga, treba. Toga nema. Treba toga još nema. Nekakvih 150-200 milijuna kuna više ako se ostvari. To je u pola godine, znači kad bi recimo 1.7. to stupilo na snagu, kad bi se povećali koeficijenti 2% policajcima i učiteljima i nastavnicima, to bi bilo nekih 110 do 120 milijuna kuna. Znači na godišnjoj razini je to i preko i 200 milijuna kuna. Ićemo sada na kratku stanku pa u nastavku razgovaramo ponovno o detaljima proračuna za 2020. godinu. Kao rezultat vladinog predizbornog popuštanja pritiscima sa svih strana, proračunskih rashodi za 2020. godinu u prijedlogu proračuna kojeg je vlada ovog tjedna poslala u Sabor premašili su 147 milijarda kuna. Ministri su zadovoljni, građani nemaju baš zašto biti, osim naravno oni koji rade za državu. Pogledat ćemo priču. Vi ste našli sad novac, tvrdili ste da nema novaca. Zdravko Marić bio je široke ruke. Evo, ja ću, kako bi jedan od naših kolega rekao, u kratkim crtama u idućih sat i pol prezentirati sve ove točke. Ako se niste pripremili, kod Nine imate orašastih plodova, to je sigurno. Proračun težak 145 milijardi kuna. Na kraju svi složni, pa i HNS. Mislite, ova milijarda više u proračunu koji ste dobili za iduću godinu, na što će se utrošiti? Pa najvećim dijelom, kao što ste vidjeli, to je izdatak za plaće. Plaće i mirovine čine najveći dio proračuna, gotovo 78 milijardi kuna. I to smo izbalansirali onako kako mislimo da će nam u idućoj godini biti potrebno da bi zadovoljili, dakle, i umirovljenike s jedne strane, ali i poslodavce i one nezaposlene prema kojima će te mjere biti fokusirane. Pregovori s kolegama ministrima nikad nisu laki. Ali naravno svako kad krene iz svog nekog djelokruga, onda možemo i pretpostaviti da su neka očekivanja, potrebe, želje puno veće od onoga što su i ukupne mogućnosti. No ministri moraju biti štedljivi, standardno najteže ministru zdravstva čiji resor grca u dugovima. Potrebe zdravstva su uistinu tako velike ako želimo pratiti suvremenu medicinu da će trebati u budućnosti tražiti još dodatno novaca. I to je realnost. Brojeve te ne smijemo izgovarati koliko bi to bilo dodatno da se narod ne uplaši. Kako se bude moglo, tako će biti. Nigdar ni bilo da nikak ni bilo. Bog ljudi. Oporba kritična. Pa ovakav proračun može biti samo rezultat jedne političke trgovine strančarenja. Na kraju ceh od 140 milijardi kuna političke krčme HDZ-a, HNS-a, Bandićevi, žetončića će platiti građani. Ova vlada očigledno ima jedan princip da šalje poruku da ne bi slučajno neko nešto tražio. Jer ako nešto žele, to mogu dobiti samo ako im vlada da. A vlada je više novaca dala i Hrvatskom saboru, uredu predsjednice i samoj sebi. Manje će dobiti Ministarstvo državne imovine, poljoprivrede i Marićevo ministarstvo financija. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. U studiju nam se pridružila i moja kolegica sa N1 televizije, izvjestiteljica i Sabora iz Vlade, Matea Dominiković. Matea, dobro jutro, hvala što se odvojila vrijeme za TNT. Hvala tebi na pozivu, Nataša. Dakle, razgovaramo o proračunu. Gorane, već smo načeli dobro tu temu. Kada govorimo o gubitnicima i dobitnicima, uvijek se prebrojava ovoga proračuna. Što govori o smjeru proračuna činjenica da je više novca evo odvojeno zapravo za plaće i u zdravstvu i u obrazovanju? Znači li to da ćemo imati kvalitetnije te usluge? Dakle, što se može iščitati zapravo iz tog proračuna? Rastu plaće u državnoj i javnoj upravi, rastu mirovine, rastu troškovi zdravstva, ne znam, raste obrana, raste socijala. Dakle, iz toga se zapravo može iščitati da upravo ta ministarstva koja su dobila najviše novca, koja troše najviše novca, se nisu niti malo reformirala. Dakle, imamo zdravstvo gdje naravno troškovi stalno rastu, ali na rashodovnoj strani
mi ne vidimo tu nikakve pomake. Imamo ministra koji govori stalno da treba više izdvajati za zdravstvo, da mi nedovoljno s obzirom na neke druge europske zemlje izdvajamo za zdravstvo, ali istodobno ne govori o nekakvim reformama koje bi se trebale provesti. Mi u zdravstvu imamo sad povećan broj zaposlenih i liječnika i medicinskih sestara, a liste čekanja su sve duže. Dakle, u školstvu također imamo više nastavnog osoblja, a manje učenika. Dakle, tu nešto ne štima. Kako, Mateja, komentiraš upravo ovo što je rekao zapravo Goran, da imamo sve manje ljudi jer se ljudi iseljavaju, da imamo sve manje pacijenata, sve manje djeca, sve više novca zapravo se odvaja za državni aparat, pogotovo sad u ovom proračunu? Pa ja bih rekla da je to sve zapravo u susret uvijek nekako izborima, jer znamo javni sektor, državni sektor, uvijek se nekako izdvaja više za njih. Zna se da je to, pa da tako kažem, glasačka mašinerija i da privatni sektor uvijek nekako najviše nastrada. Na stranu možda ni privatni sektor nije toliko dobar kao što bi mogao i trebao biti, međutim treba im svakako poticaj. Što se tiče zdravstva i školstva, složila bi se s Goranom, sve je više, podaci zapravo govore da je sve više zaposlenih, da je sve više učitelja, sve manje djece. Uh-huh. Sve je više, rekla sam i profesora, sve više doktora i medicinskih sestara, pacijenata je isto također sve više, međutim ništa se ne regulira po pitanju da ih se, evo recimo primjer fizikalne terapije, sada u bolnici kada biste se išli naručiti, imam, znam zato što sam obavljala isto jednu terapiju, 5-6 mjeseci, 7-8 mjeseci, ali mislim, to su stvari koje se trebaju rješavati odmah kada je u pitanju nekakva ozljeda. To je nekako s te strane, a ne znam, ukupno o cijelom proračunu govoreći, da, previše se izdvojilo uvijek za iste stvari. Rekla bih da je to preslika, kao što smo i govorili malo prije, preslika Sanaderovog proračuna, sigurno, ali ne baš odvažno. Govore iz vlade kako su državne financije stabilnije nego ikada, kako je ova vlada u više navrata, u više krugova, evo ide sad četvrti krug porezne reforme, rasteretila porezima građane. Može li se, Gorane, govoriti o poreznoj reformi s obzirom da vidimo da porezni prihodi zapravo rastu iz godine u godinu? Pa, naravno da se može govoriti, ali ja bih govorio o onoj prvoj poreznoj reformi koja je zapravo bila najznačajnija, gdje su svima onda rasle plaće, gdje je rasla i potrošnja. Ovo sve poslije, ovi krugovi Marićeve porezne reforme su bili sve manji i manji, i da bi došli sad na kraju do toga da zapravo nemamo puno toga što reći o ovom novom krugu porezne reforme. Oni su stvarno neznatno sad u tom zadnjem krugu podigli neoporezivi dio sa 3800 na 4000 kuna. To vam zapravo u stvarnosti izgleda da će ljudi sa prosječnim plaćama dobiti 50 kuna na plaću. S druge strane imamo taj državni javni sektor koji će dobiti ono 500-600 kuna. Mm-hmm. Dakle, čini se da smo i evo mi mlađi opet još jednom izgubili. Najavljivano je da će mlađi od 30, mislim do 25. Mm-hmm. 100%, a od 25. do 30. na pola. Međutim, biti rasterećeni, da. Da, biti rasterećeni, međutim, evo, čini se da smo izgubili barem do 2021. Mm-hmm. Čini mi se, baš sam ja to radio u Jutarnjem, sam skužio kad je bila presica Marićeva, da on tu nešto priča o tom porezu na dohodak, o povratu poreza. Onda kad sam išao malo čitati i vidjeti o čemu se radi, dakle, u toj prvoj verziji je bilo zamišljeno da mladi do 25 godina dobiju 100% rasterećenje poreza na dohodak, a od 26 do 30 godina 50%, i da će to dobiti na mjesečnoj plaći. Međutim, sad ispada zapravo da to neće dobiti na mjesečnoj plaći, nego da će se to događati pri povratu poreza, što znači da za iduću godinu će dobiti tek u kolovozu 2021. Pa sad ja pitam, kakva je to demografska mjera zbog iseljavanja mladih? Mi imamo s tim problem. Kakva je to hitna mjera ako će učinak imati tek za godinu i 8 mjeseci? Ali čini mi se da će učinak imati točno pred parlamentarne izbore, najvjerojatnije, bude li se ova koalicija održala. Kolovoz 2021.
dobro. Kolovoz 2021. Kroz povrat poreza. Ali čini mi se da je Marić ipak jučer malo počeo već reterirati. Čini mi se da je skužio da bi to moglo biti problematično. Pa je rekao, na naslovnici. pa je rekao da je dobra jedna i druga varijanta, pa da će vidjeti još u raspravi. Mateja, sama si spomenula, govorili smo i u studiju, dakle, o potezu, da ovaj potez i Plenkovića podsjeća na one koje je vukao premijer Sanader, također u osvit krize. Država govori o stabilnim financijama, govori o tome kako ministar Marić prije svega, kako je zapravo godinama snižavao troškove, rezao rashode da bi se nekakav novac skupio, i sada sve milijarde kuna lete zapravo u nebo pred proračun. Misliš li da će Plenković na tome politički profitirati na izborima? Na ovom potezu s proračunom. Je li više, kako bi rekla, je li više onih koji su zadovoljni u državnoj upravi ili više onih koji su u privatnom sektoru nezadovoljni takvim potezom? Pa oni koji su u državnoj upravi i u državnom sektoru su većinom izlaze na izbore. Privatni sektor, barem nekako iz moje perspektive, razgovarajući s ljudima i na terenu i ovako osluškujući bilo ljudi, takvi ljudi su razočarani i ne izlaze na izbore prečesto, imaju nekakvu indiferentnost prema svemu i to je to. Ali državni sektor, kao što je rekao i Goran, njima raste plaća nekima i do 500, 600 kuna. Naravno da je to za njih motivirajuće. Evo. Kad govorimo konkretno o profesorima koji su sad pokrenuli cijeli ovi bunt, oni su nezadovoljni i ovim rastom plaća. Misliš li da će ova cijela priča na kraju donijeti neke bodove i HNS-u koji će im pomoći da preživi ili ne? Ja mislim da je HNS, ako sad to kažem, možda je preteško će zvučati, ali ja mislim da je on politički mrtva stranka. Da eventualno možda 0,2%, ali mislim da oni nisu izborili konkretno tu ništa. Učitelji su ti koji su već glasni danima i tjednima, kao i sindikati. Koliko god sindikati nekima išli na živce, toliko s druge strane ipak evo nešto rade i ne odustaju od tih koeficijenata. Koeficijenti su ti koji učitelji, zbog kojih učitelji štrajkaju. Ja ne mislim da će Plenković profitirati na učiteljima zato što nije napravio ono što su oni tražili. Vrlo je jednostavna računica. Gorane, nešto smo načeli u priči da ovi sektori koji dobivaju jako puno novca na kraju su pokazali da nisu reformirani jer je više troškova, a usluge su jednako loše. Postoji li u ovom proračunu sada i jedna reforma? Postoji li u njemu, vidjeli se iz njega, da išta vlada ovoj zadnjoj godini mandata će pokušati napraviti? Apsolutno na reformskim ništa. Procesu? Dakle, mi kad pogledamo zapravo cijeli mandat vlade, jako malo ili ništa se tu nije napravilo. Osim, ajde, tih poreznih rasterećenja koja jesu bila i stvarno moramo tu reći za Marića da on je tu stručnjak i da on čak i ovaj proračun posložio tehnički ok, da ti kad odvučeš crtu na kraju, vidiš da će država prvi put iduće godine biti na kraju u suficitu, odnosno da planira taj suficit unaprijed. Međutim, reformi nema. Mi i one reforme koje su se pokušale napraviti i ta mirovinska reforma je na kraju zapravo propala zbog pritiska sindikata, zbog javnosti. Ja bih zapravo tu rekao i da ono što se pokušava reformirati, da na kraju se to ne uspije reformirati i zbog pritiska javnosti, zbog različitih interesnih skupina tu. Mi smo zapravo društvo... Ja bih rekao da su te reforme ili pokušaj reforme i loše pripremljene. Pa, može i to biti, ali... Kurikularno, recimo, po meni nije baš ono briljirala. Evo, a ona je sada manje u fokusu zbog štrajka, zbog plaća, a nismo se bavili kao što je to, recimo, slučaj bio prošle godine u ovo vrijeme. Kurikularna je bila u svim medijima, na svim nastavnicama, odnosno početak, ta eksperimentalna faza. Sada se o tome zbilja jako malo govori i uopće mi nije jasan smjer. Iako je primjeno u svim školama. Da, iako je primjenjeno frontalno u svim školama i sada mi uopće nije jasan ni smjer, ni što se točno događa. Ok, mijenjali su se kurikuli, vjerojatno, evo, imali smo i slučaj kako se u udžbeniku iz povijesti našao citat iz Biblije, pa je i to bilo sporno nekim roditeljima, pa smo se možda time malo bavili, ali meritumom stvari oko kurikularne ne, zbog štrajka. Evo, pa sad
Da. Dobro, ajde, barem je tu nešto započeto, barem se tu nešto događa, za razliku od nekih drugih resora gdje se ne događa ništa. Baš ništa. Pa kakva je da je, ajde, barem se nešto počelo tu raditi. Da. Znači, iduće godine zapravo kao i uvijek u zadnjoj godini mandata nekakve reformske zahtjeve niti ne možemo očekivati, tim više što cijelu prvu godinu, cijelih prvih pola godine će na kraju pojesti zapravo to predsjedanje Europskom unijom s kojim će se i premijer i vlada i državna administracija jako Ali mi to vidimo baviti. Čak i u ovim planovima zakonodavnih aktivnosti za iduću godinu, gdje su zapravo svi ovi škakljivi zakoni, neki zakoni koji bi eventualno možda išli prema nekoj reformi, zapravo odgođeni ono, za kraj mandata, odnosno za neku novu vladu. Kao što sam rekla, dakle, u prvih pola godine bit će nekako izgubljeno za ove unutar političke procese zbog fokusa na predsjedanje Europskom unijom. To je i naša sljedeća tema. Pogledat ćemo prilog pa se vraćamo u studiju. Iako suočen s izazovom nestabilne vlade pa i prijevremenih izbora, premijer najavljuje ono što je po ocjeni mnogih kruna i cilj njegovih političkih stremljenja. Prisjetio se na početku riječi Franje Tuđmana s prve sjednice Demokratskog sabora. Da valja poduzimati sve potrebne korake radi što skorijeg uključenja Hrvatske u Europsku zajednicu. 30 godina poslije Hrvatska je ne samo članica Europske unije, nego uskoro njome i predsjeda. Gotovo 30 godina kasnije Europa ima mnoge probleme. Naše predsjedanje Vijećem Europske unije dolazi u prijelomnom trenutku za Europu, ali i za cijeli svijet. Europska unija suočena je s brojnim unutarnjim i vanjskim izazovima. Kriza multilateralizma, gorućeg izazova klimatskih promjena i globalnog zatopljenja, nova utrka u naoružanju i terorističke ugroze, u stalni pritisak migracija i trgovinskih ratova. Europa koja se razvija, koja se povezuje, koja štiti i koja je utjecajna. Četiri su prioriteta na kojima će se bazirati hrvatsko predsjedanje Vijećem EU. Sve se to sažima u sloganu Snažna Europa u svijetu punom izazova, a uz njega ide i logo, opet, naravno, s kvadratićima. Naše smo rješenje nazvali tipografska šahovnica, jer je logotip suštinski tipografsko rješenje, sačinjeno od slova i brojki, čiji međusobni položaj asocira na kvadratiće, a kompozicijski, kroz kratice HR i EU, te godinu 2020. Prenosi poruku povezanosti Hrvatske i Europske unije. Poznati unutarnji problem Hrvatske, demografija, zadatak je za našu novu povjerenicu Dubravku Šuicu, no ne samo on. Moj zadatak će biti istražiti duboke promjene u našim društvima koje su kod jednog dijela građana dovele do gubitka vjere u demokraciju. Moramo omogućiti građanima da iznesu svoja stajališta i moramo omogućiti građanima da ih se sasluša. Ne samo jedan put u 5 godina kako je uglavnom uvriježeno. Poseban izazov predstavlja predsjedanje Hrvatske u kontekstu Brexita. S obzirom na produljenje roka do 31. siječnja 2020. i izbore koji će biti u Ujedinjenoj Kraljevini u prosincu. Hoće li i sam na izbore prije vremena, baš kao i Britanci, u mnogome bi moglo odrediti kako će započeti hrvatsko kormilaranje europskim brodom za 2 mjeseca. Petar Štefanić, N1. Kaže, Europa koja se razvija, Europa koja se povezuje, Europa koja štiti i Europa koja je utjecajna. To su, dakle, 4 prioriteta našeg predsjedanja Europskom unijom. Mateja, koliko je to jasno običnom čovjeku? Što mi to želimo sa tih 6 mjeseci predsjedanja? Pa, Europa koja je utjecajna, to je možda vrlo važno našoj vladi ili samom premijeru Plenkoviću, ali općenito građanima naše zemlje nije ni jasno, niti se zna tko sada predsjeda, niti tko je predsjedao prošle godine u ovo vrijeme. To je samo evo jedna stvar na kojoj se mogu možda postići neki politički poeni, jer će netko negdje pomisliti da je to sada velika stvar. Međutim, to je, ajmo reći, jedna tehnička stvar i mislim da su oni toga svjesni. Ali evo, pripremaju se i imali su i, da tako kažem, školicu za ministre uoči predsjedanja. Dakle, Francuska visoka škola za javnu upravu, koja je jedna od najelitnijih u svijetu, je došla u Hrvatsku, odnosno njeni članovi, njeni predstavnici, veleposlanici, i s ministrima su imali nekakve tečajeve, kako, ajmo reći, kako
Učili su ih ponašanju, bontonu, govorenju, pa i engleskom jeziku, prezentaciji i suočavanju sa stranim novinarima. Kao mi nismo dovoljni. Jako mi je zapeo, Večernji list je čini mi se objavio tekst o tome, jako mi je zapala jedna formulacija, kaže da ih se sprema za jedan drukčiji novinarski korpus koji dolazi iz Brisela. Jako bi voljela da ono što nauče za taj novinarski korpus iz Brisela kasnije primjenjuju u ophođenju sa hrvatskim novinarima. Da se tu ne uči kako reći nešto, nego čini mi se više da se tu uči kako reći svašta, a ne reći ništa zapravo. Diplomacija. I dobro, to već znaju. Da, recimo, ja sam pitala ministra Radmana, a i Frku Petešića, što je s tom školom, jer sam pročitala, ako se ne varam, na Reutersu, da je ona bila jedno vrijeme i pred gašenjem. A i Macron, i Chirac, svi veliki predsjednici su pohađali tu školu. Pa mi je bilo, evo, zanimljivo. Frka se baš tada kao, ma ne, nikako se ne gasi. Ali, recimo, došlo je do toga da je možda preelitistička. I kada su bili oni prosvjedi u Francuskoj, tada se tražilo od vlasti da se ta škola ugasi. Pa su rekli, neće ugasiti, međutim, reformirat će je. Evo, to je jedna, ovo što Mateja spominje, jedna je, dakle, stvari na koji se Hrvatska priprema da to predsjedanje. Gorane, pratiš rad vlade, koliko smo zaista spremni za to predsjedanje, jer to je zapravo najviše stvar spremnosti birokracije. Tako je, da. Pa bilo je tih, zapinjalo je to, naravno, u početku. Zapinje i čak i tehnički uređenje nacionalne i sveučilišne knjižnice. Rokovi su baš krajnji. Mi ćemo zapravo par dana zapravo prije samog predsjedanja imati taj prostor zgotovljen. Nadamo se da ćemo ga imati. Nadam se sad zapravo da je ta državna birokracija, vlada, da su svjesni da to moraju dobro odraditi i da su sad pri kraju već te pripreme. Nadamo se da će to biti ok, da se nećemo osramotiti, da ćemo onako predstaviti Hrvatsku u nekom lijepom svjetlu. Premda slažem se, naravno, ovo što Mateja kaže, da je to tehničko pitanje i da mi zapravo sada nekog pitamo na ulici, mada pitamo, evo, znamo i političare čak u vrhu vlasti nisu znali ko predsjeda Europskom unijom u ovom trenutku. Imali smo jednog takvog ovdje kod Nataše, predsjednika Sabora. Ali mislim da je bitno za Hrvatsku kao najmlađu članicu Europske unije da ipak tu nešto pokažemo. Da nametnemo neke teme, pa makar i ova tema o proširenju koja stvarno nije toliko zastupljena. To je upravo zapravo moje bilo pitanje. Je li jasno što je naša politička agenda? Dakle, mi smo se sad nekako koncentrirali na to, ajde da se ne ostane. Sramotimo da to u tom tehničkom, birokratskom smislu izvedemo kako treba. Nadamo se da će to tako i biti. Ipak je to prilika za svako predsjedništvo da nametne neku svoju političku agendu. Je li vam jasno koju političku agendu želi nametnuti premijer? Pa Andrej Plenković nameće, recimo to tako, agendu proširenja, barem onako kako sam ja shvatila dok sam bila i u Briselu razgovarajući s drugim kolegama i novinarima. Znam da se, nemojte me uzeti točno za riječ, znam da će u petom mjesecu mislim biti i nekakav kongres, jel tako, summit? Da, početkom petog mjeseca. Tako je. Njemu je izrazito važna ta tema, koliko sam ja shvatila, i ovo što je bilo i sa Sjevernom Makedonijom isto. Mislim da nije dobro to prihvatio i on sam, ali evo, ne znam koliko će moći napraviti po tom pitanju, jer Europa nije sklona, pogotovo velike i stare države članice Europe nisu sklone toj temi proširenja. Možemo li reći da ćemo, ne znam, da će možda da ćemo biti neuspješni ako ne uspijemo objasniti Europskom uniju, prije svega Francuskoj, koja se proširi daljem proširenju, zašto je bitno za ovaj prostor da se taj proces nastavi? Pa mislim, hoćemo li biti neuspješni. Mi trebamo tu temu zastupati, trebamo biti tu glasnogovornici Sjeverne Makedonije, Albanije, Bosne i Hercegovine, pa i Srbije, zašto ne? Moramo nekako objasniti ljudima zašto je to bitno za Hrvatsku, zašto je to bitno za Europsku uniju.
Dakle, mislim da je dobro da će se o tome pričati, dobro je da će tu biti summit država Zapadnog Balkana i Europske unije. U Zagrebu će tu onda biti svi ovi čelni ljudi država članica Europske unije. I uoči samog predsjedanja, uoči tog datuma će biti kongres EPP-a, koliko god se stvarala buka, naravno opet loš PR za vladu i za HDZ, ali evo, činjenica gdje će gdje će se u Saboru, da. Je, ali dobili smo odgovor, imati ključne ljude Europske unije. Tako je, Angelu Merkel, prije svega nju, ona je uvijek, ja bih rekla, radoviđan gost. I činjenica je da Hrvatska ipak je tu, odnosno Plenković koji ima te veze u Briselu, da, i ima nekakav utjecaj, on je tu nametnuo i temu demografije, to je činjenica, to ne možemo reći da nije. To je naš resor. Dobili smo mjesto pod predsjednika u Europskoj komisiji, to ipak je politički važno, ali bi ja samo rekao tu da i dalje zapravo obični građani, mi svi skupa, osim nas koji se time bavimo profesionalno, ne znaju šta zapravo Europska unija nama znači, ne znaju, ne znam, razliku između Europskog vijeća i vijeća Europske unije, ne znaju šta će Hrvatska raditi tih 6 mjeseci. I mislim da bi zapravo vlada puno više trebala raditi na tome da građanima pokuša predočiti što za nas znači Europska unija. Mi smo sad vidjeli ovo predstavljanje predsjedanja u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici, ali tu su bili uzvanici i visoki gosti, dužnosnici koji, nadam se, već sve znaju o tome, ali obični građani o tome ne znaju ništa i mislim da bi bilo dobro kad bi se organizirali ti nekakvi razgovori s građanima, jer činjenica je da od 2013. kad smo ušli u Europsku uniju, da su nam i manje kamate i da gospodarstvo raste, da se privreda oporavlja, a svega toga ne bi bilo bez Europske unije. Da, čeka nas zapravo dvije vrlo važne rasprave. Jedna je ulazak u Schengen, druga je ulazak u euro. Vrlo bitne europske teme, a građani zapravo jako, jako malo znaju o samom meritumu tih stvari, jer se uvijek nekako to smatra temom za elitu. Drage kolege, hvala vam puno što ste bili gosti Točke na tjedan. Kao što smo već rekli, nešto kasnije objavljujemo intervju sa predsjednicom Republike Kolindu Grabar-Kitarović. Njezin prvi TV intervju ovako velikog formata u ovoj kampanji, a prije toga čućemo još jednog pretendenta na fotelju na Pantovčaku, nezavisnog kandidata Antu Simonića. Ostanite uz TNT, vraćamo se nakon kratke stanke. Budući da se bliži vrijeme kada će vlada i službeno raspisati izbore, pa krenuti i službena predsjednička kampanja, u TNT-u ćemo otvoriti prostor za sve one koji su zainteresirani za fotelju na Pantovčaku. Jedan od njih je i sveučilišni profesor, diplomata Ante Simonić. Dobar dan, dobrodošli u Točku na tjedan. Dobar dan, hvala na poziv. Koja je, profesora Simonić, vaša zapravo glavna motivacija, zašto ste krenuli ovu utrku? Vidimo zapravo da nezavisni kandidati bez velike logistike, velikih stranaka, zapravo vrlo loše prolaze, imaju vrlo male šanse. Pa, ja mislim da imamo šanse. Kampanja još nije počela. Uostalom, građani će odlučiti ko će dobiti povjerenje. I ne volim ovu formulaciju borba za fotelje. To je golemi posao, treba ga znati, moći odraditi. Ali razlozi. Prvo, iznimno teško stanje u domovini. Drugo, viđenje izlaza. I to su dva bitna razloga zašto sam se ili ću se kandidirati službeno. Kada govorimo dakle o stanju u društvu, dijagnoza je tu već davno postavljena, postavili su je svi, od stručnjaka, od samih političara, pa najprije do građana koji ga osjete na svojoj koži. Međutim, iako su svi nezadovoljni stanje, vrlo se često na izborima zapravo događa to da knjiga padne na dva slova, da se biraju one velike stranke ili kandidati velikih stranaka. Što mislite, koji je temeljni razlog toga? Jesmo li kao društvo negdje ostali nerazvijeni u tom nekom predpolitičkom dobu, ili je poanta u zakonima i o cijelom sustavu izbornom koji je skrojen tako da pogoduje velikima? Odlično pitanje i potpuno se slažem s vašom dijagnozom. Jako je teško, mogli bi nabrajati 250-300 tisuća ljudi napustilo Hrvatsku, među njima puno ljudi u najboljoj radnoj dobi, 35-50 godina. Neka smo svakog
koji je otišao ili većinu njih uložili između 50 i 100 tisuća eura za školovanje, to su gubici u desecima milijardi eura. Ali radi se o pojedinačnoj patnji, obiteljskim izazovima, nezadovoljstvu. Nalazimo se u zemlji u kojoj oko 55 tisuća umirovljenika ima mirovinu manju od 2000 kuna. U zemlji u kojoj 265 tisuća ljudi ima blokirane bankovne račune, u kojoj približno 20% ljudi je na granici siromaštva. Svjedočimo o štrajkovima, prosvjetara, zdravstvenih djelatnika. Sad su problemi u Đuri Đakoviću, problemi u Uljaniku. Sustavne radi. Imamo kvalitetne pojedince, kvalitetne pojedine skupine koje se trude, ali država kao sustav ne radi. Skupa je porezni sustav, pa oko 46-47% BDP-a je, odnosno zarade, ide u ljudi koji zapošljavaju, moraju platiti gotovo 50% svojih prihoda u državni proračun. Toliki su nam porezi. Gotovo pola radnog vremena dnevno, pola godine radimo za državu koja je neučinkovita, koja je skupa, u kojoj se ogledava rodijački klijentelizam. Puno toga treba promijeniti sustavno. Što može predsjednik od toga? Moje mišljenje je da predsjednik ima goleme ovlasti. Goleme ovlasti? Goleme Novi ovlasti. Kažu da nema baš nikakve ovlasti kojima izvršno nešto može napraviti. On nije izvršna vlast, ali on nije ni zakonodavna vlast. On je iznad jednog i drugog, vertikala, statusna, prezentira zemlju u inozemstvu i kući. Osoba koja po Ustavu ima tri temeljne obveze i prava, ali obveze. To je pitanje vojske. Pa prošli smo, evo, 30 godina onatak imali smo, pa sjetimo se ljudi koliko je to važno. Pitanje sigurnosti u ovom nestabilnom svijetu od ljudi koji, od prognanika koji prolaze kroz našu domovinu do pitanja međunarodnih odnosa. Evropska unija, euro, Schengen, biti dio svijeta koji tako strelovito ide napred, a mi kaskamo, gdje se ljudsko znanje udostručuje svakih 5 godina, sve ukupno, a mi još se bavimo partizanima i ustašama, svijet ide napred temeljem fantastičnih novih tehnoloških mogućnosti od umjetne inteligencije, robotike, informatike, digitalne tehnologije, novih energija. Tu se moramo uključiti i to je moja želja. Kao znanstvenika, to je put, mladi, školovani, a mi potplaćujemo naše učitelje. Mi izdvajamo za znanost 0,8% bruto društvenog proizvoda, sramota. Nema izlaza ako ne uhvatimo priključak na najbolja svjetska kretanja. U suprotnom, nećemo sudjelovati u svjetskoj podjeli poželjne budućnosti, demokracije i kvalitetnog življenja. Smatrate li dakle da predsjedničke ovlasti onda ne treba dirati, da trebaju ostati ovakve kakve jesu, s obzirom da to je jedna od bitnih tema ove kampanje? Ovo su temeljne obveze predsjednika države, ali predsjednik države je zadužen za skladno funkcioniranje svih institucija države. Pa onda možemo pričati o funkcioniranju i vlade i koliko se je ministara zamijenjeno u tom periodu, problemi korupcije koji sežu kao hobotnica do vrha državnog aparata, odnosi u parlamentu gdje odjednom imamo političku stabilnost, uvjerava nas se, a u stvari je preslagano nekoliko puta sastav Sabora i to različitim makinacijama, neću pričati sad o žetončićima i tome slično. Politička stabilnost je moguća samo ako su građani zadovoljni. Građani nisu zadovoljni, golema većina. Tako da funkcije predsjednika su pravo i obaveza svim političkim sredstvima se založiti za kvalitetno funkcioniranje države i svih institucija. Kako bi se mogli založiti osim govorom? Osim nastupanja? Predsjednik ima pravo sazvati sjednicu vlade. Ima pravo u slučaju krize i sazivati Sabor. Predsjednik u slučaju krize
Ali ako je moguće odnosa unutar vladajućih, primjerice između sabora i vlade ili unutar sabora, pa predsjednik napokon prihvaća mandat premijera. Predsjednik u slučaju krize može imenovati manjinskog premijera. Predsjednik države je zadužen za normalno funkcioniranje države. A mi oko 13,5% bruto domaćeg proizvoda pojede nam korupcija. To je novac koji je dovoljan zaplatiti sveukupno zdravstvo, školstvo, znanost i kulturu. I mi pričamo da mogućnosti i obveze predsjednika nisu dovoljne. One su goleme, ali ih treba znati i moći koristiti. A gledajte, predsjednica Republike je tražila sazivanje sjednica vlade, premijer jednostavno nije sazvao, više mehanizama tu nema. Dakle, ovlasti nisu baš tako... Mehanizama ima, i itekako treba se reći, treba se ukazati na bitne probleme, treba se zauzeti za njihovo rješenje. Ovo je priča o koncepciji što ja govorim. Ne o izgovoru zašto ja nisam činio, jer nema dovoljno mogućnosti. Postoje prava, postoje obveze i predsjednik je to dužan činiti. Vi ne biste dakle širili ovlasti, mislite da su postojeće dovoljne da se ovako odlučno djeluje? Apsolutno. Nama problem u Hrvatskoj nije nedostatak prava predsjednika ili loš ustav. Nama je problem nepoštivanje ustava i nerad u područjima za koje u ovom slučaju predsjednik ima mandat i obvezu. Koji bi bili prioriteti ako bi došli u priliku obavljati ovu dužnost? Prvo, unutar zemlje stabiliziranje situacije, ali ne po principu kupovanja saborskih glasova, već raditi zajedno s vladom, sa izvršnom vlašću, surađivati s parlamentom. Ovo nije protiv nekoga. Ovo je pokušaj okupljanja. Ja vidim temeljnu dužnost predsjednika u okupljanju. Osoba koja osobnim autoritetom, vertikalom, ostvarenjima tijekom svog života, različitim područjima, može okupiti i za stol dovesti suprotstavljene stranke i definirati bar minimum konsenzusa oko čega se slažemo. Zaboravimo ratove koje smo, hvala Bogu, i dobili, okrenimo se prema budućnosti, definiramo prioritete u demografiji, prioritete međunarodnih odnosa, pitanje sigurnosti, pa pitanje vojske. Mi kad i odlučimo kupiti avione, ih ne znamo kupiti. Tu ima od pitanja korupcije, pitanja sudstva, do pitanja odnosa prema znanju, znanosti, obrazovanju i tehnologiji. Okrenutost prema naprijed. Jasno, država mora biti socijalna, pomaže onima koji su u nevolji i to treba. Ali država se mora okrenuti i pomagati, poticati najbolje, koji kao lokomotiva vuku naprijed, koji zapošljavaju, koji su okrenuti prema najboljim svjetskim znanjima. Kao profesor farmakologije, kako gledate na stanje u zdravstvu? Dakle, imamo situaciju da iz godine u godine se zdravstvo izdvaja sve više novca, a da je usluga zapravo sve lošija. Vidite li tu uopće bil nekakav lijek za ovu kroničnu bolest? Kada bi mislio da nema izlaza, ja vjerujem u naše ljude. One uspješne i manje uspješne. Starije i mlađe, koji dolaze s otoka ili sa planina, iz kontinenta ili iz Zagreba, Osijeka ili manjih mjesta, muške, ženske, imamo šansu. Ovo je razdoblje novih šansi. Znali smo se suprotstaviti i okupiti kad je bilo najteže ili veseliti u zajedništvu kada smo dočekivali vatrne. Ovo treba vratiti nadu, treba ljudima vratiti samopouzdanje. Mi to možemo, hoćemo i znamo. I u zdravstvu. Jedan od temeljnih problema, što uopće recimo u prijedlogu proračuna za sljedeću godinu, niko o tome ne priča. U zdravstvu vjerovatno je dug oko 7 milijardi kuna. Ovo treba platiti sada 3,5 milijarde. Tu o tome se ne govori. Čak se govori da je proračun u plusu, a samo u zdravstvu su golemi gubici. Slično je i u sustavu penzijskom, mirovinsko. Uopće se u to ne gdje iz proračuna izdvajamo 40% potreba za penzijski sustav. Nama treba radikalna promjena cijelog financijskog i gospodarskog sustava.
tako i u zdravstvu. U zdravstvu temeljni je problem u upravljanju i financiranju. Imamo odlične pojedince i institucije, a sustav ne radi. Možemo se ugledati gdje je Europa otišla ispred nas. Nekad smo bili jaki, sustav Andrije Štampara, srušili smo stari sustav, novi ne izgrađujemo. Pitanje još jedno, bili ste veleposlanik u Kini. Vidimo sada da je taj odnos Kineza i Hrvatske ipak na jednoj novoj razini sa ovim velikim gradilištem Pelješkog mosta. Vidite li uopće potencijal za kineske investicije u Hrvatskoj? Kako se Hrvatska odnosi prema toj šansi? Mogućnosti su fantastične. I sam nekoliko velikih projekata zagovaram, od onog u zdravstvu, primjerice, budućnost zdravstva i temeljem deklaracije Svjetske zdravstvene organizacije integrirana medicina i personalizirana. Integrirana, u ovom slučaju, pričamo o medicini temeljenom na znanstvenim dokazima zajedno sa tradicijskom medicinom, primjerice kineskom. Mogućnosti su fantastične. To povezati sa turizmom, to povezati sa obrazovanjem, sa znanošću, sa sveučilištima, ali treba raditi na najvišoj razini kvalitet. Drugo, veliki projekt zagovaram, povezivanje Riječke luke zajedno sa susjednim lukama, Kopar, Trst, Venecija i Ravena, u jedan zajednički koridor. Premala je svaka od tih luka. Da uđemo u vidokrug Kine i taj koridor, ta luka, pričajmo o Riječkoj, je 7 dana bliže od Šangaja, recimo, i 7 dana brodu u povratku. I nalazi se već gotovo u sredini Europe i Treće more tu duboko. Imamo tradiciju. Treba razmišljati o velikim projektima. Kina je šansa golema. I njihov interes je Riječka luka, jedan od temeljnih interesa. Odnosi su jako poticajni, ali mi smo neodgovorni. Čak mislim da bi bilo jako dobro na Dunavu Vukovarsku luku proširiti i napraviti sustav preko Dunava, Save, rijekama, čak i kanalima, pa što bliže rijeci. Hrvatska je jedina zemlja koja ima i Mediteran i Dunav. Dunav je jedan od prometnih koridora Europe. Primjerice, baltičke zemlje zarađuju godišnje oko 14 do 17 milijardi eura na prometu. Mi zarađujemo samo nekoliko, a nalazimo se na odličnom prostoru. Kinezi imaju interes doći, investirati, znaju to učiniti i treba biti kvalitetan partner. U ovom trenutku vidim pomake, ali treba raditi još puno puno. Gospodine Simoniću, čuli smo ovdje vrlo zanimljive ideje i projekte. Vidjet ćemo hoćete li uspjeti preći ovaj prag od 10.000 potpisa koje treba skupiti kada jedna vlada raspiše izbore. U svakom slučaju vjerujem da će biti još prilike za razgovor na sve ove teme. Hvala vam puno što ste bili gost Točke na tjedan. Hvala vama. Puno pozdrav. Ms. Schaefer, thank you so much for being our guest today. Thanks for inviting me. So, Croatia is presiding EU Council for the first time in first 6 months next year, right after it's Germany. You're basically advocating that the climate change, as it is priority of the von der Leyen's Commission, should be priority for both of these presidencies. Do you think that von der Leyen is, how to say, frank in her promise of the goals of the new Commission? And do you think that the country, as Croatia, which still doesn't have climate change on its political agenda that much as you do in Germany, will go for that? Yeah, I hope for that. I saw yesterday in a press release that the Croatian government proposed Europe that protects as one priority of the plan for the presidency of the EU Council. And of course, as a green person, I really hope that means to protect the environment. Because we can see that the time is running out. We don't have a lot of time to stop the climate change. There's only a few years left where we can make efforts to keep it under control of the humankind, what happens with our climate. And of course, we need a strong European voice for climate change also on the European and international level in order to make some efforts, and especially the time when this new EU Commission is in charge and also
our two countries, Germany and Croatia, are in charge at the EU councillorship, at the presidency of the EU Council, we need to deliver. And I think that means, for example, in the energy sector, to make huge investments in a clean energy infrastructure, not to invest in the past by putting money in a fossil industry and their infrastructure, but to make a priority to further and make efforts in a renewable energy system. And of course, concerning traffic, that means to make investment in clean traffic, not to allow cars to run on fossil fuels forever. We have to face that, we have to change in order also to save our car industry, that they orientate on the, on future developments. And of course also the agriculture sector is very, very crucial. We see that the farmers, they get subsidies only for being big. So the current paradigm is getting bigger or die. Actually, and this is also a problem for many farmers. So we are proposing that the funding for farmers should be orientated on common goods like saving the climate and the environment, stopping the mass extinction of species, and that should be something farmers can be furthered by. So yeah, I hope that the new commission and also our countries are making efforts to this topic. We'll see about that. You're very young, you're 25, 26, international secretary of Green Party of Germany and vice president of Green Party. We see a lot of young people getting involved, not just through party politics, especially in Germany, because we really do see that the youngest politicians in German political scene are now basically in the Green Party, which is, it depends of the poll, first or second now in Germany, which makes you basically a kingmaker for the future of Germany in all the politics. But we also have divisions in Europe. We see after the EU elections, we talked about a green wave, green surge in Europe, but in the Eastern Europe, we still don't have, you know, strong green political parties. Why do you think is that? I think we have an historical tradition in Germany and also in the north, that we always had some very strong movements that were caring about environmental protection and climate change. And of course, this is something that we already have to build on as a Green Party. We came from those movements. But for example, we know, you know, the issue of Poland, of unequal development of the continent, industrialization, sure, you know, economic, being economically strong. But for example, small country as Croatia, which has basically natural predispositions to be sustainable or to be completely decarbonized, concerning our capacities to have whatever, wind or solars or whatever, and tourism as a big branch of our GDP today. So how do you see that these small countries being maybe or could be in the future front runners for this? I think, like you said, I mean, there's also something to build on in Croatia. The green energy investment that you did in the past are now very, very crucial, mm-hmm, to get out of the coal. And I think this is also something that we can go for together. And I think that it's also very important to say, of course, there are many other topics maybe in this society, that there has been so much change in the past that people say, okay, I had change for 3 years, for three lives in my life. But of course, I think it's important to stress that if we do not manage this climate crisis, we will have lots of change that we cannot control at all. So without frightening any people, we have to just look at the truth. And the truth is that if we do not go for a coal exit and a clean energy, mm-hmm, soon, it's very, very hard to have a ground and a basis for other political questions. Mm-hmm. So this should be also one topic to focus on. You now talk about the future, of course, and we had a situation throughout the Europe in the last several years that we had a surge of something that, if we talk about tomorrow, can be summarized in a very old song which sang, "Tomorrow belongs to me." But now we have some other people for tomorrow, which is
Greta Thunberg, the whole movement of Fridays for Future. I was in Berlin talking to a girl, she's 17, she's basically leading that thing in Berlin today. So are these kids that are voting for the future and also being very much attacked, both in European and global public, being so much concerned for this future that will basically be theirs, how do you think they see democracy as we know it today? Yeah, I think we see that the people, especially the younger ones, also the people that are younger than me, they are getting more and more politicalized by this future questions, and they see that our governments are not doing enough mm-hmm. in order to save their future, mm-hmm. but also the present. Mm-hmm. I mean, we already see that, especially in poorer countries, in the global south, there are so many people already suffering a lot from the climate change. Mm-hmm. There's also a mass extinction going on in Europe that we can see with, for example, the insects that are like decreasing. And of course, those people are now raising their voices because they see the government is not doing enough. And I really hope that we can afford to create a change together in a democratic way and to see that there are also parties that are not in favor of this course going on. And that's why I'm also engaged with the Green Party mm-hmm. in Germany, because I think it's very important that we have parties in the system that work also together with movements in order to change the way we look mm-hmm. at climate change, in order also to change the laws. Mm-hmm. Because, I mean, of course, it's very, very helpful that those people are going to the streets, and we really need this pressure mm-hmm. that really helps us also in the processes, on legislation processes mm-hmm. in the parliament, to go for more effort. And I think mm-hmm. that has to go together, and that's what I'm also trying to do with my politics. Concerning your political strength in Germany in particular, because you're German, you're from Bayern basically, but you work on the territory of whole Germany, and that you're in the government in 9 out of 16 German states at the moment, everyone is talking, as elections are coming, about possible black-green coalition, but we saw a huge row in Bundestag last week when this climate package was presented between you and CDU-CSU coalition. So is there still possibility to do that concerning your strength, and probably this trend will continue? And as we see both in, I have to admit, CDU and the Green Party, you have very strong women politicians on their side, from Merkel, Kramp-Karrenbauer, and basically von der Leyen now in the Commission. And from your side, we know the strong vocal European voice of Ska Keller, you, Katharina Schulze in Bayern, etc. Yeah, I mean, of course, when we are in an election campaign and also going for our topics, we are not like campaigning for a coalition or anything, but campaigning for the topics like climate change, yeah. social justice, mm-hmm. and also the rule of law. And of course, I mean, we have also differences to the conservatives, especially you mentioned it with this climate package mm-hmm. that the Grand Coalition launched. I mean, this. I think yesterday there was launched a study from Greenpeace mm-hmm. that said that with this climate package, the 2020 goals are not reachable at all for the German government. So of course, we are not in favor of the efforts that this government does concerning climate issues. Mm-hmm. But also, we have lots of other differences concerning, for example, also the protection of women's rights mm-hmm. and reproductive rights. Mm-hmm. There are some differences, and of course, we are not saying that we will like. Exclude the option to govern with the conservatives, mm-hmm. But we have to see in a process of negotiation if there's enough to build on. And of course, it's always a process that we do that after the election. Our next election will be 2021, mm-hmm. and of course, there we are concentrating on to have a very strong voice for women's rights, social rights, and also the climate change, mm-hmm. Climate protection. You've mentioned something that is very important for the Green Party. These are social issues, of course, in that sense, also women's rights, also reproductive rights, and rule of law. We remember at that time coalition of SPD with the Greens, with two strong figures, I must say, Schroeder and Joschka Fischer as a foreign minister, concerning the priorities, basically, that
get we consent of the new commission on protecting external border for something new cooking in the kitchen to exchange the Dublin system, which basically failed. What's your position towards it, and basically what will be the Green position if it comes again in power in Germany towards foreign policy issues that are pressing us, especially geopolitics, both from, you know, this side of Atlantic, meaning US and Russia? Yeah, I mean, what we currently see in Syria is that there are so many there's a very big war going on still in Syria, and the European Union has no role in it. They cannot really make efforts to stabilize the situation there because they are not a player in the region. And I think that's also one part of this problem is also that the European Union was not able to speak with one voice in the foreign policy so far. So this is something that we have really to work on, that this common European voice in foreign policies is created and also heard in the world. And of course it has also to stick to common values like democracy, human rights, the rule of law. And I think that to this external policies, there is also, you always have to say that it's also a very big point to see if it's working within the European Union. And I mean, we're here in Croatia and we have this well-reported and documented cases of human rights violations on the borders. And I think that's also something that the European Union and also the Croatian government should really care about the reports that police officers are like violating people that are trying to get access to the asylum system in the European Union, which is their right. Will you press for this? Because you're very strong in Bundestag. We had this positive report from the Commission about Croatia entering Schengen. So what will be like Greens' position in the parliament, because we know that now we have EU Council and the procedure waiting after this? I mean, of course, we want the Croatian people to get the advantages of the Schengen treaty, but of course it's also very clear that there has to be a clarification what's going on the Croatian borders. And I think that it's also, it has to be clear that the Croatian government cares about human rights on the common European borders, and also the European Union has to do that. Because it's not very nice to always talk about European values in Sunday speeches, but not caring about them if it's related to the European territory. Mm-hmm. So I think there has to be more ambition by the Croatian government, but also by the European Union to care in about that. In the new commission, Croatia got the vice president position and portfolio of democracy, demography and coordination in Future of Europe conference. So basically, I do think that this is a very important subject for our future in general. So what would be your input as German Greens and as European Greens in these topics? Yeah, of course, the one priority that we really need is effort in climate change. As I already said, we need to stick to the Paris Agreement, and that needs that we shrink the carbon emissions in every sector. Of course, we also need to care for the human rights and also the rule of law. I think that the European Commission needs to have more space also to have a continuous report on every member state, because it's not only Croatia. There are several other member states that are violating human rights in their concrete territories. So I think there should be a continuous report on that, and also possibilities to sanction it. On the social scale, I think it's very, very important that we make efforts to build common living conditions in Europe, because so many people are really hoping that Europe fulfills its promise to build wealth between the different parts of Europe. Yeah, the different parts of Europe. And what we see is that we are falling apart by especially the cities and the rural areas. So I think that also the European Union has to care about that and make some fundings also for the rural areas that are in hard conditions right now.
Thank you so much for this interview. We will be looking also at Croatia and at Germany during 2020 because of the presidencies, and of course we'll see the start of the new von der Leyen's commission, and you will probably monitor what's going on. Thank you so much. Thank you very much. Je li projekt katalonske nezavisnosti propao? O tome u studiju Točka.net 1 razgovaram sa šefom delegacije katalonske vlade za jugoistočnu Europu, Erikom Haukom. Mr. Hauk, good afternoon and welcome to our program. Dobro večer, Natasha. It's always a pleasure. Thank you very much for inviting me. Okay. What are the chances really for Catalan independence after all these recent events? I mean, first of all, of imprisonment of Catalonia's political leaders and the Spanish government refusal to sit at the table to negotiate at all? Well, it's a long question that resumes everything that is happening right now. But the main question now is, of course, Catalan independence can only be decided by the Catalans themselves. And we should ask them in a proper referendum, a referendum that should be negotiated with the Spanish state, and that's what we are trying to do. But as you said, what we are finding in front of us is always a denial of a political conflict, denial of a situation they have in Catalonia, that it's not an internal affair, it's not a security issue, it's an international affair, because basic human rights have been criminalized. So, and the only thing we demand, not only to the Spanish government, but to everybody that could help us to pick up a phone and tell them that the main solution has to be political, is that they come to a table like we are doing now, and that we can sit together and talk about all these issues, which, by the way, have been decided by the Catalan people. They want it. What would a new referendum bring? As you said, the government in Madrid do not recognize the result of the old one either. What would new referendum bring? Well, a referendum, first of all, is a democratic way and a peaceful way and a political way of solving disputes. It's as easy than understand that we can, since the problem for some people is how many are there supporting independence. Okay, let's count. Let's see how many people in Catalonia want independence. And this is exercising the right of self-determination. But we are not at this point now. The certainty we have today is that in the last elections, local, regional, Spanish elections, European elections, independentist forces have won with a legal political program. In their political program, it said that we pursue independence and the right of self-determination. And that's what we should ask to the Catalan citizens. The certainty, as I said, is that 80% of the Catalan citizens right now want to solve this dispute with a referendum. Why can't we organize it? But the government says that there is no basis in the constitution for Catalan independence. That's not true. You know that highly recognized democratic countries have even changed their constitution to allow the citizens to express themselves. My belief, and I think many people around the world feel also, and Democrats around the world feel also like that, that constitutions should serve the interests of the people, not put people in jail because they want to exercise their democratic rights. So if we have to change the constitution, let's talk about changing the constitution. But organizing a referendum is not a crime in Spain, and it's not in Europe, and it's nowhere. So why, if organizing a referendum is not a crime and it's not forbidden, even in the Spanish law, why do we put the political leaders that have organized a referendum or tried to organize a referendum, why did they put them in jail? This is not the way, absolutely not the way to solve this problem. So we have to bring this issue back to the political table. Okay, so political battle is going on, but are Catalans, the common people, tired of this long battle for independence, as Pedro Sanchez recently said?
it's not true. You can see it every day. We have even new groups of people joining the independentist movement, which I have to stress out is peaceful, has always been and will be. But and more than 6,000 people. 6,000 people. We have for now since. Are injured. No, but yes, but since in the last 7-8 years, we almost 1 to 2 million people goes out on the street every year to demand their democratic rights and that they that a referendum is agreed and organized. Even after the leaders had organized or tried to organize this referendum were put in jail, of course the anger of the people increased, but again peacefully hundreds of thousands of people for many years were organizing in the most creative way to express, of course, their sadness and of course to stress out that this is an historical mistake, because what has been sentenced was not only our leaders into harsh years in prison. What was sentenced is the right of self-determination, the right of self-expression, the right of the freedom of assembly, they have been criminalized. And all these democratic rights, which are European values, have been sentenced to jail. And this is what really it's important. And this is what concerns us all, not only the Catalans and the Spaniards, but also the European people and the Croatian people. Are you disappointed by the points of view of Croatia and the EU in general? Can independence for Catalonia be won without the support of international community? We all saw that the EU has left that question to the Madrid. You have some experience. Of course, we cannot compare the situation of Europe in the 90s and today. All the context, the world context has changed. But we know that the European countries and European states, especially nation states and the big nation states, have their own agendas, that the European Union is not what we would like to see today. It's a club of nation states, and of course they protect each other. But this is nothing new, and we understand this. We try to find our way in the middle of this context. The situation in Europe is changing, and the world is changing dramatically every day. We will see how all these protests that we are seeing, peaceful civic movements that we see everywhere in the world now emerging, together with Catalonia, you have Hong Kong, you have Chile, you have movements in Iraq, you have seen movements in Lebanon. Something is changing. So, and the European Union has to adapt also to these new ways of democracy. And the European Union sooner or later will have to listen to the demands of the Catalan people, and they will have to put some pressure on Madrid so that they just sit down with us and talk. This famous hashtag now, Spain, sit and talk, it's the only demand we have now. We're not demanding, of course, our prisoners should not be in prison, but we are not demanding their immediate release. They are not demanding even themselves the pardon. We are not demanding to organize a referendum tomorrow. We just want that they recognize that they have a problem, that more than 2 million people in Catalonia want this problem to be solved, that they have already decided for one option, but we respect that there are many other people in Catalonia that maybe do not want this option. So let's organize a referendum so that those that are in favor of independence and those that are not in favor of independence can express themselves. That's the only thing we demand. Mr. Hawke, thank you for this conversation. Thank you very much. Predsjednice, dobar dan, dobrodošli u Točku na tjedan. Dobar dan vama i svim gledateljima i hvala vam na pozivu. Za nešto više od 3 mjeseca istječe ovaj vaš prvi petogodišnji mandat. Nekako ste dugo šutjeli o tome idete li po novi. Ste li imali dilemu oko toga? Ne, nisam imala dvojbi kad je riječ o tome da ću se kandidirati za drugi mandat. Imala sam dvojbi više oko toga kada to objaviti, zato što sam držala da bi bilo besplodno predugo razgovarati o kampanji i da to vrijeme ne bih iskoristila za onaj sve redovni rad. Naravno, kao majka uvijek razmišljam o tome kakve će to posljedice imati po moju djecu, ali nakon razgovora s njima, sa suprugom, uvjerila sam se
da su već oni odrasli i da ne osjećaju više te nekakve traume preseljenja ili nekih drugih aktivnosti koje bi mogle poremetiti život, već su nekako i svoji ljudi. Vaši glavni protukandidati rekli su što ih motivira za ulazak u ovu predsjedničku bitku. Milanović kaže da je to bijes zbog nefunkcioniranja sustava. Škoro kaže da je to zadnji trenutak da se promijeni, kako on kaže, od narođene elite. Što je vaša onako osobna i politička motivacija da idete po drugi mandat? Moja osobna i politička motivacija jest nastaviti raditi na dobrobiti ove države. Dakle, prije svega u fokusu imati Hrvatsku i njene ljude. Nastaviti s procesima koje sam započela, kako bismo ih još više učvrstili. Bijes nije nikad dobar motivator, zato što se u tako nekim prestrasnim osjećajima krivo razmišlja. A kad je riječ o toj dvojici protukandidata, odnosno još niko od nas nije kandidata, da budemo točni, ima naravno i više protukandidata, međutim, ove koje ste spomenuli, jedno bi bilo povratak na staro, a drugo bi bilo jedan veliki eksperiment. Hrvatska nema vremena ni za jedno ni za drugo. Kad sam došla u Hrvatsku, zatekla sam opću apatiju, pesimizam, vrlo loše gospodarske pokazatelje. U to vrijeme kaskali smo za svima ostalima. Recesija je u Hrvatskoj trajala duže 2 godine, barem 2 godine nego u drugim državama Europske unije. Milanović nas je zadužio za neki 70 milijardi kuna, podignuo PDV na 25%. Dakle, očito nije imao ideja kako napuniti državnu kasu i kako riješiti probleme, već podizanjem poreza, što je zastarjela i po meni neprihvatljiva metoda, i treba raditi upravo suprotno. Hrvatski rejting bio je loš, kao što ste vidjeli, i podigli su nam žilet žicu između Hrvatske i Mađarske, Hrvatske i Slovenije. Kaskali smo u svemu, razgovaralo se isključivo o ideološkim pitanjima, a ne o životnim pitanjima. Ja sam mislila da Hrvatska može i mora bolje, da imamo, kao što sam to često ponavljala i ponavljam i sada, sve preduvjete kako bismo bili među najrazvijenijim državama u svijetu, ali očito nešto ne štima, odnosno nije štimalo u vodstvu. Danas su ekonomski pokazatelji puno bolji, Hrvatska je puno prepoznatljivija, međutim ja još nisam zadovoljna, zato što treba riješiti još puno odrednica. Prije svega demografija. Zaustaviti, trenutni su demografski trendovi usporeni, ali ih treba zaustaviti. Treba nastaviti s podizanjem plaća i to rasterećenjem, poreznim rasterećenjem poslodavaca. Treba nastaviti s obrazovnom reformom i s mnogim drugim procesima u Hrvatskoj, a i ovim međunarodnim inicijativama koje smo pokrenuli, koje sam pokrenula, kako bi se izvuklo što je moguće više novaca i izvana, od europskih fondova koje se danas puno više koriste, do mnogih i drugih inicijativa, posebno Tri mora. I imam još jedno, oprostite, na posljedku sasvim osoban razlog, a to je moja djeca. Ja želim da oni žive u uređenoj, uljudnoj, modernoj i prosperitetnoj Hrvatskoj. Nakon ovih 5 godina rekli ste da pobrojali ste kako je Hrvatska bila kad ste ju preuzeli. Bilo je puno obećanja u toj kampanji i s vaše strane i sa strane drugih kandidata. Nakon ovih 5 godina možete li reći tu jednu konkretnu, vrlo konkretnu stvar po čemu je Hrvatska bolja, po čemu ona bolja za nekog običnog čovjeka nakon vaših 5 godina zbog vašeg djelovanja? Da. Reći ću vam 2 stvari, zato što se želimo svrnuti na unutarnje i na vanjske procese, odnosno vanjsku politiku. Dakle, kad je riječ o unutarnjoj sceni, o stanju u Hrvatskoj, naravno, još ne vlada onakav optimizam kakav bih ja željela, ali ne vlada ni onakav silni pesimizam, možda ponekad indiferentnost. Ali ono što smo definitivno uspjeli i što i sebi pridajem
za to zaslugu jest upravo fokus na ta životna pitanja, demografija, kao najznačajnije pitanje, pitanje svih pitanja, kako to stalno ponavljam, pitanje opstanka ne samo Hrvatske, nego rekla bih eto i Europske unije. Ja, ali u tom, u tom razdoblju, baš od ulaska Hrvatske u Europsku uniju, još naravno zbog otvaranja granica, mi imamo stvarno ogroman zapravo egzodus ljudi. Imamo, da, imamo veliki egzodus ljudi koji, kao što sam rekla, polako se usporava, vidjet ćete sada pokazatelji će indicirati kako se ljudi polako i vraćaju. To je u prvom trenutku možda bilo i normalno, jer svi mi želimo i putovati, raditi negdje drugdje, iskusiti bolji život. Često mislimo da je negdje bolje nego doma. Međutim, ono što sam vrlo konkretno napravila jeste nam vrlo opsežan program za demografska pitanja. Dakle, jesam li sjedila ovdje u uredu i sam pričala o demografiji? Nisam. Jesam li sjela i napisala taj program ovdje zapravo i prespavavši u uredu nekoliko dana? Jesam. I to temeljem iskustva i znanja i demografa, ali i procjene cijele gospodarske, socijalne i druge situacije. Što se od toga ostvarilo? I u konačnici, dakle, sad je i Europska unija na vrh svojih prioriteta stavila demografiju. I upravo je Hrvatska potpredsjednica Europske komisije, potpredsjednica, odnosno povjerenica za demokraciju i demografiju, jer se prepoznao taj problem ne samo u Hrvatskoj, nego i u drugim državama, iako sam ja bila jedna od rijetkih koji su o tome govorili. Iz programa se ostvaruju neki elementi. Ja vjerujem da će iz nove financijske perspektive se povući i više novaca, ne samo za koheziju i ruralni razvoj, već i za škole, školstvo, obrazovanje i sama demografska pitanja. Na vanjskoj sceni, ono što držim i što ponavljam, već sam rekla, Hrvatska danas ima bolji rejting u svijetu nego ikada do sada. Stojimo bolje nego ikada do sada. Koji su argumenti, oprostite, za tu tvrdnju? Evo, koji su argumenti, oprostite, samo da postavim pitanje, pod pitanje. Koji su, znači, argumenti za tvrdnju da smo mi sada međunarodno više ugledni i priznatiji nego, recimo, kada smo ulazili u NATO ili kada smo ostvarili sve uvjete za ulazak u Europsku uniju, tada je premijerka bila Kosor, predsjednik Josipović. Evo, primjerice, ako hoćete, Europska unija, dakle, jedan od dva pregovarača EPP-a bio je naš predsjednik vlade, Andrej Plenković. Hrvatska je dobila mjesto potpredsjednika, odnosno potpredsjednice Europske komisije i sudjelovat će vrlo aktivno onim politikama koje su bitne za nas, a ne samo za neko susjedstvo ili za međunarodnu pomoć koja zapravo nije uključena u onaj dio vanjskih poslova koji je vodila do sada potpredsjednica Mogherini. Isto tako, inicijativa Tri mora, koju sam započela, koja je krenula skromno sastankom u Njujorku, najprije pa u Dubrovniku, 5 godina je prerasla u vrlo respektabilnu, originalnu hrvatsku inicijativu. Dakle, niko to nije tražio, niti ona ima neku svrhu protiv nekoga, nego je ona usmjerena. Evo, Milanović kaže da je ona protiv Rusije i da ju Njemačka ne podržava i da nam je samo štetila. To nije točno. Ona nije usmjerena protiv Rusije, ona je usmjerena na brisanje još vidljivih razlika između naših država članica, 12 država članica, koje su osim Austrije sve bile u prošloj tranziciju s nedemokratskog u demokratski sustav i centralizirano planiranog u tržišno gospodarstvo, dakle u tom petom valu proširenja i kasnije i hrvatskim pristupanjem u članstvo Europske unije. I još te mentalne razlike koje vi vidite kad se govori o novoj Europi, o staroj Europi, o Europi u više slojeva i slično, mislim da smo uvelike uspjeli otkloniti te nekakve teorije koje bi trebale gledati na Europsku uniju kao na prostor koji se razvija u više brzina. Sjedinjene Američke Države su država partner već na našem drugom samitu u Varšavi. Predsjednik Trump je došao, podržao inicijativu. Ovih dana se u Kongresu vrlo ozbiljno razmatra jedna rezolucija. Ona je tek ušla u postupak kojom se podržava eksplicite inicijativa Triju mora i 12 država članica inicijative Triju mora.
u kojem se isto tako kaže da SAD trebaju uložiti i financijska sredstva u ovaj prostor kako bi se on osnažio i kako bi se postigla, dakle, ista razina razvitka. Ono što ja želim, moja zamisla je, dakle, bila povezivanje, kohezija i jednostavno rečeno bolji životni standard svih naših državljana na ovom području. Kad je riječ o Njemačkoj, ona je isto tako postala država partner i Njemačka izražava isto tako i viziju da bi u budućnosti postala državom članicom inicijative Tri mora. Dakle, to je apsolutno besmisleno govoriti kako je upreno i protiv koga. Ja bih rekla prije da se gospodin Milanović baš ne snalazi u tom društvu, jer ono što sam ja njega vidjela, moram reći jer on dosta govori o meni, što sam ga vidjela... Da stalno govori da se vi zapravo okružujete lošim društvom. Pa ne znam kakvim se društvom on okruživao, obzirom da kad je bio u jedne od država članica inicijative, imala sam ga prigodu gledati više puta u njegovim javnim nastupima. To je bilo sve skupa blijedo, nepripremljeno, improvizirano, besmisleno. To je državi, recimo, rekao da su istovremeno i prokleti i blagoslovljeni i onda je to elaborirao dalje. Za večerom je sjedio sam za stolom, da sam se i ja nekako, neću reći sažalila, ali imala potrebu doći i sjesti s njime. Dakle, njemu je vjerojatno problem više snalaženje u nekakvom okruženju koje nije vezano za ovaj prostor od žice koju sam spomenula i koje je on glavni inicijator svojom politikom. Pogled na ovaj prostor, neću komentirati društvo, ja nikada ne govorim ni za koga da je loše društvo, svako dokaže kakav je, ali Hrvatsko je mjesto u Srednjoj Europi, u Europskoj uniji, u NATO-u. A prije svega hrvatski interesi. Većinu izbornih, spomenuli ste sada da je zapravo glavni motiv i ove inicijative Triju mora, a i vaše politike nekakvo bolji životni standard i za građane Hrvatske. Većinu izbornih obećanja, jedno od njih je bilo i ta Hrvatska kao jedna od najprosperitetnijih zemalja na svijetu. Pa bilo je onda još i ovo o preseljenju ureda, pa o demografskim trendovima. Zapravo niste ni ostvarili, niti ste ih mogli ostvariti zbog ovlasti koje su vrlo ograničene kad je riječ o predsjedniku Republike. Jeste li sad svjesni tih ograničenja nakon ovih 5 godina i hoćete li zapravo u ovoj kampanji obećavati manje? Ne bih se sasvim složila s vama. Ovlasti, naravno, nemam izvršne ovlasti i kakve bi mi bile potrebne da donesem neke konkretne odluke da se provede u djelo ili donese nekakav zakon. Međutim, ovlasti su sasvim dovoljne da se upozorava na probleme u društvu i da se daje inicijativa. Da na neki način i tjerate vladu da bolje radi posao, jer kad imate nekog ko je izabran izravno od strane građana i kad ta osoba odgovara građanima, a ne nekom drugom, onda to postaje vrlo važan čimbenik stabilnosti državne vlasti i ograničenja u smislu da ne dopustimo da niko počne preuzimati ovlasti kad je riječ o trodiobi, dakle sudstvo, legislativa, odnosno zakonodavna vlast i pravosudna vlast, i to je upravo dužnost predsjednika, odnosno predsjednice. Vi ste se fokusirali sada na 2 obećanja iz kampanje, međutim bilo ih je jako puno i mi smo ih poredali, posložili i puno je njih ostvareno, neka su ostvarene i puno više, i naravno kako dolazite na dužnost, tako i spoznate neke nove probleme na koje se onda fokusirate, a vidite da neki o kojima ste govorili ranije možda i nisu toliko bitni trenutno za život ljudi, ali ih treba rješavati u budućnosti. Nisam rekla da će Hrvatska biti najprosperitetnija država za 5 godina tijekom mandata, već da čvrsto vjerujem da može biti i da moramo raditi prema tome. I kao što sam rekla, ekonomski pokazatelji jesu bolji, međutim to se još nije prelilo na život ljudi. I želim da ljudi žive bolje, da osjete to na svojim plaćama. To je sasvim realno i sasvim moguće i to ću predložiti i u svojem sljedećem programu. Mm-hmm. Kada ćete objaviti taj program? 11.11. Mm-hmm. Imate li već slogan? Evo, Milanović kaže normalno,
Škoro, sad ili nikad? Imate li vi neku poruku koja će obilježiti tu kampanju? Imam nekoliko poruka, neke sam već izrekla, međutim u ovom trenutku, dok zapravo ne budemo objavljivali sam program i koliko je program bitan za predsjedničke izbore? Iznimno bitan. Iznimno bez obzira na ove ovlasti koje su skučene. To vam je iznimno bitna vodilja i ja sam svoj program držala cijelo vrijeme na svojem stolu i podsjećala samu sebe na ono što sam izrekla, što sam obećala. Da, shvatila sam da neke stvari, recimo sazvati sjednicu vlade i nije baš onako lako je trebate suradnju s druge strane, ali onda pronađete načina kako realizirati ono što ste namjeravali, kao što je program demografije. Dakle, ne treba to biti formalna sjednica vlade, ali je bila riječ o susretu zajedno s predsjednikom vlade, zajedno s ministrima i svima ostalima, gdje sam predstavila svoje smjernice za demografiju. Jeste li nakon 5 godina uočili da baš nekakva ovlast nedostaje, da bi trebali nešto imati što sad predsjednik nema? Pojasnit ću vam, da. Na samom početku mandata, u roku od godine dana, moje gospodarsko vijeće je proizvelo smjernice gospodarskog razvoja i veliki dio tih smjernica je uvažen i vlada ih je provela. Često se o tome ne priča. Međutim, mislim da idemo u pravom smjeru što se toga tiče. Uskoro ćemo predstaviti, malo imamo program, jer sam župan je nam idu u kinu, dakle programski problem, ali uskoro ćemo predstaviti i smjernice za decentralizaciju fiskalnu i funkcionalnu Hrvatske. Znate da se snažno zalažem za decentralizaciju i za ravnomjerni regionalni razvoj. Sad kad govorite o ovlastima. Dakle, one možda nisu dovoljno precizirane. Imate u članku 94 Ustava gdje predsjednik brine o stabilnosti državne vlasti i o funkcioniranju institucija, a nije pojašnjeno zapravo kako, na koji način. Dakle, neke bi ovlasti morale biti malo jasnije. Onda kad je riječ o vanjskoj politici, isto tako je Ustav pomalo dvoznačan, jer imate predsjednika kao sukreator, onda kasnije vladu kao kreatora i slično. Dakle, tu postoje nekakve pojedinosti koje se može definirati i ja sam sasvim za to da se ide u raspravu možda o ustavu, ustavnim ovlastima, odnosno ustavnim promjenama, jer držim da treba mijenjati i sustav glasovanja, dakle da se uvede ili dopisno ili elektroničko. Međutim, ne sada, prije izbora, nego nakon izbora. Ja tvrdim da su ovlasti dovoljne, meni jesu bile dovoljne za izvršavanje ovog što sam napravila. Kad je riječ o Pantovčaku, nisam preselila. Priznajem, bila sam tu u krivu što se tiče mogućnosti zgrade. Ministarstvo nije moglo ponuditi. Međutim, u 5 godina sam uštedjela 25 milijuna kuna. Prilično visok iznos, obzirom da je cjelokupni naš budžet negdje oko ispod 40 milijuna kuna. Isto tako, trostruko sam smanjila broj savjetnika, broj djelatnika ovdje u uredu i smanjili smo prostor. Sad se još samo čeka da vlada gradu Zagrebu preda na upravljanje de facto 3/4 cijelog prostora Pantovčaka. Neke druge nekretnine smo već bili ranije vratili. Dakle, nisam fizički ostvarila preseljenje, ali sam ostvarila ono što su mi bili ciljevi preseljenja. A kad je riječ o nečim učincima, oni su zapravo sasvim mjerljivi. Dakle, kad pogledate koliko sam novaca uštedjela u odnosu na svoje prethodnike, a koliko je puno više toga učinjeno, što možete i pogledati kroz ono što se stručne ekonomije kaže key performance indicators, znači ključni indikatori rezultata rada, to se sasvim lako može usporediti. Znači, nisam se šetala po svijetu kako bih trošila novce, nego sam se nekoliko puta susrela i s predsjednikom Trumpom, i s predsjednikom Putinom, i Macronom, i mnogim drugima. U to je uložen, dakle, taj veliki kapital Hrvatske, da je Hrvatska cijenjena, da danas možemo razgovarati, ne moramo čekati u redu, nego smo doista prodorni i želim nastaviti taj put, ne priznati nikako da je Hrvatska mala država i da Hrvatska ne može, nego da smo onakvi kakvi se samima stvorimo. U ostalom, to nam je dokazala i naša nogometna reprezentacija koja je bila pokrenula jedan iznimno pozitivan val u imidžu i ugledu Hrvatske i na tom valu sam osnovala
svoje povjerenstvo za brendiranje. Ljudima možda nije toliko jasno što je brendiranje, međutim ono je iznimno bitno zato što isto tako ima svoju unutarnju i vanjsku komponentu, unutarnju urediti život u Hrvatskoj da bi doista bio onako kako je to predložilo to povjerenstvo, život po mjeri čovjeka, a s druge strane brendirati da je Hrvatska destinacija ne samo za turizam nego za ulaganje i tako dalje, opet po mjeri svakoga ko u nju dolazi. I sad očekujem od vlade, znam da su trenutno zaokupirani pripremama za predsjedanje vijećem, međutim očekujem od vlade da primjeni te mjere, da se osnuje jedan zajednički ured, jer za sad imamo nekako rasuta sredstva po raznim ministarstvima, znači to ne bi baš koštalo puno više nego što sada trošimo, a novci su disperzirani, nisu jedinjeni, ali nadam se da će barem u početku Ministarstvo turizma preuzeti jedan veliki broj sugestija i zaključaka, jer cijela stručna javnost je zaključila da je to povjerenstvo u kojem su bili ljudi iz različitih spektra i života i politike i tako dalje, dakle da su oni doista iznimno kvalitetno odradili svoj posao i ne želim da to ostane mrtvo slovo na papiru, nego ću eto i u drugom mandatu inzistirati na provedbi. Sad kad ste rekli mrtvo slovo na papiru, upravo neki od vaših protukandidata govore upravo to da masa onoga što govori i radi predsjednik zapravo ostaje mrtvo slovo na papiru zato što nedostaju te izvršne ovlasti. Kako gledate evo na prijedloge konkretno Miroslava Škore koji zalaže se za neku vrstu pa polupredsjedničkog sustava ili Mislava Kulakušića koji želi čvrstu ruku i predsjednički sustav vratiti u Hrvatsku? Ljudima koji su nekako siti od neefikasnosti sustava, te ideje dosta znaju djelovati privlačno. Polupredsjednički sustav vratiti, a ne predsjednički. Kolakušić čak i predsjednički. Kad vam neko govori daje takva obećanja oko ovlasti, znate da vam zapravo ne govori ništa. Ne obećaje ništa, jer je to prije svega postupak koji jako dugo traje, koji je užasno kompliciran. Ne možete vi sada kao predsjednik države niti promijeniti ustav, niti tek tako raspisati referendum, dakle treba poštivati procedure, to užasno puno traje. Što to znači? Da ćemo se sljedećih nekoliko godina baviti nečijim ovlastima. Svi ti kandidati koje ste spomenuli fokusirani su, ponavljam, na sebe i na svoje ovlasti, a ne na državu. Već sam rekla da bi neki od njih htjeli biti faraoni, drugi bi htjeli ukinuti uopće funkciju predsjednika. Neki su eto govorili da nikada ne bi bili predsjednik, pa su sad najednom savršeni za tako nešto i slično. Mm-hmm. Ali što mislite recimo konkretno o prijedlogu da predsjednik uzme određenu ulogu u biranju ustavnih sudaca? O tome bi se dalo razgovarati, jer mislim da bi proces bio ipak objektivniji. Da se udjeluje i predsjednik. Ali da, ali u ovom trenutku mislim da prije izbora i ovih i parlamentarnih ne. Jer pitam zbog toga što se taj izbor sudaca Ustavnog suda i onako sada smatra trgovinom, jer je zapravo potrebno bez dogovora dviju najvećih stranaka se niti ne može izabrati ustavne suce i onda sve u Ustavnom sudu završe upravo političari. Da, u nekim sustavima predsjednik je taj koji predlaže, ali onda Sabor, odnosno Kongres moraju odobriti i tako dalje. Ja mislim da je kad je riječ o tako bitnom tijelu kao što je Ustavni sud, bolje imati više tih instanci na kojima se provjeravaju kandidati. I ono što nama možda malo nedostaje, to je takozvani vetting proces, a to je onaj proces kad se prije imenovanja jako, jako dobro istraži pozadina svakoga, dakle da već nakon imenovanja ne izađu na vidjelo neke nepravilnosti iz ranijeg života, bilo da je riječ o financijskima, bilo da je riječ o nekoj drugoj vrsti korupcije, jer nažalost korupcija je kod nas još dosta raširena. Ona je jedan od glavnih razloga zašto nam ljudi odlaze i borba protiv korupcije isto tako biti će sad jedna od snažnih odrednica onoga što ću raditi u drugom mandatu.
Je li se HDZ iščistio od te korupcije? Imamo sad zapravo ljetos pola vlade skoro da se mijenja, dobar dio ministara i dalje pod istragom u ovom trenutku. Jeste li zadovoljni kako je stranka koja vas sad podržava i s koje ste potekli riješila taj problem? Pa mislim da općenito u Hrvatskoj moramo više poraditi na tome. Ja ne vjerujem, znate, Ute, da su svi lopovi na jednoj ili na drugoj strani. Sve je to stvar Gaussove krivulje, kao i svugdje u društvu, u bilo kojoj društvenoj zajednici. Samo što možda neki to bolje skrivaju od drugih ili treba malo bolje poraditi na objektivnosti sustava. Ali mislim da nam je potrebno više demokracije i unutar samih stranaka, a i kad je riječ o izboru, evo, spomenuli smo suce Ustavnog suda, ali možemo govoriti o mnogim drugim. Treba li mijenjati izborni zakon po vama? Da. Treba mijenjati izborni zakon svakako. Ja sam jedna od onih osoba koja se zalaže za više preferencijalnih glasova od jednog. Mislim da je to pokazalo da onda doista ljudi biraju s liste i da mogu promijeniti stvari, i isto tako mislim da moramo omogućiti svim hrvatskim državljanima da imaju pravo glasa, jer sada ako se nađete negdje u inozemstvu, odete na skijanje, odete na put, ako se niste na vrijeme registrirali, gubite pravo glasa. Recimo u SAD-u možete svoj glas poslati čak i mjesec dana ranije poštom. Imate elektronički sustav glasovanja, onda koji odmah, kad se zatvore birališta, znaju se rezultati. Načeli smo dakle sad tu temu toga kakve su nam stranke, kakav nam je politički sustav. Kaže Miroslav Škoro da ste i vi i Milanović odnarođena elita. Kako je to komentirate? Da biste bili niko i ništa bez svojih velikih stranaka. Bez svojih velikih stranaka. Mislim, prvo, neću nikad zanijekati HDZ. Trenutno nisam član HDZ-a, ali bila sam član Hrvatske demokratske zajednice. Krenula od onih početaka, od ljepljenja plakata i tako dalje. I naravno, danas ne bih bila predsjednicom da nije bilo Hrvatske demokratske zajednice i svih članova HDZ-a koji su radili na tome, ali isto tako i svih onih drugih koji su cijenili moj dosadašnji rad. Ja sam se polako uspinjala, ne samo u domaćoj i već i u međunarodnoj hijerarhiji. Ja nisam nikakva odnarođena elita, zato što vidite nije mi nikakav problem biti među ljudima, što više to mi je jedan od dražih aspekata mojega posla, mojega mandata. Možete njih pitati, ljude s kojima se susrećem, da li misle da sam odnarođena elita ili se prema njima ponašam kao prema sebi jednakima. Odrasla sam u vrlo skromnoj obitelji, živim u istom stanu koji nije ograđen visokom žicom u centru grada. I ne znam kako bi mi zapravo HDZ bio pomogao da postanem pomoćnicom glavnog tajnika NATO-a ili primjerice da dobijem Fulbrightovu nagradu za životno djelo. A mislite li vi, dijelite li vi taj stav, dakle cijela kampanja tog kandidata, odnosno još nije službeno kandidat, se temelji na tezi o tome da se politika na neki način odvojila od naroda. Nije to prvi političar koji tako tvrdi, ta populistička teza je prisutna i u mnogim drugim državama i poprilično da, pali. Da. Jesu li se elite, je li se politika odvojila od naroda? Jesu li političke stranke od naroda? Ja se slažem s time da jesu do određene mjere, ali ne možemo generalizirati. Morate gledati od pojedinca do pojedinca. Neki ljudi jako puno vremena provode na terenu. A ostalom od sustava do sustava. U Kanadi imate njihovi zastupnici u parlamentu moraju 4 dana boraviti u Otavi, a jedan dan u svojoj izbornoj jedinici gdje imaju ured i primaju ljude koji su ih izabrali kako bi rješavali njihove probleme. I to je sasvim normalno. To nije nikakva korupcija. Što više, to je obnašanje vlastite dužnosti. Zbog toga se i javlja populizam. Međutim, dva su elementa populizma koja moramo razlikovati. Jedan je taj populizam u pristupu. Biti s ljudima, komunicirati s ljudima, primati njihove zahtjeve, primati ih. A drugo je populizam u sadržaju gdje se govori o tome, a zapravo još niste sišli s pozornice. Na koji način mislite niste sišli s pozornice? Pa imate ispred sebe nekoliko tisuća ljudi, ali nemate nikakav osobni kontakt s njima. A salonska politika pogotovo, što sam rekla, za to je išlo školu. Da, što se tiče salonske politike,
Ja sam apsolutno protiv toga i mislim da se politika ne vodi samo iz Zagreba, nego iz svih dijelova Hrvatske, i to sam pokazala izmještanjem ureda, da čvrsto stojim pri tome. Koliko god to nekome bilo smiješno, možda će se to uvriježiti. Evo, i estonska kolegica je to napravila, slovenski kolega je htio, ali je nekako rekao da obzirom na prostor možda nije toliko zgodno, ali i drugi kolege vjerujem da će to početi raditi, zato što i oni osjećaju da trebaju doći među ljude i pokazati da su tu zbog ljudi, a ne ljudi zbog njih. Salonski političari koji misle da treba samo sjediti u nekom uredu u Zagrebu ili eventualno u nekakvom restaču većinu vremena, meni su potpuno strani i potpuno neprihvatljivi. Kako gledate, koliko se zapravo među ljudima može uhvatiti ta populistička teza o tome da je politika odnarođena, s obzirom kad gledamo ovu situaciju u Saboru? Više od trećine zastupnika je promijenilo dres u odnosu na one koji su imali kada su ušli. HNS je sa liste SDP-a pretrčao HDZ-u. Bandić skuplja žetončiće. Kako gledate na tu situaciju u parlamentarnom životu? To će prije svega morat građani odlučiti o tome na izborima. Nažalost, naš zakon to dopušta. I tu onda imate tri elementa. To je taj zakonski, dakle, mandat pripada vama, a ne stranci koja vas je stavila iako ste izabrani s liste. Drugi je element stranački stege, dakle stega u onom pozitivnom smislu, dakle komunikacija unutar stranke, jer ako je neko izašao iz stranke, ne znam, vjerojatno ima neki razloga, iako nije pošteno prema samoj stranci, treba vratiti mandat i onda otići negdje drugdje. Iako moj stav uvijek, ne dizati ruke, nego se, ukoliko želiš nešto bolje, boriti upravo u svojoj sredini za to bolje. I treći vam je element te osobne etike, a to je upravo to, da vas je stranka stavila na listu i da ne biste bili saborskim zastupnikom, da to nije tako. Međutim, ono što mene više brine u Saboru jest razina komunikacije. Stalne svađe, potpuno neprimjeren govor, jer političari bi između ostaloga trebali biti i nekakav uzor, posebno djeci, posebno mladima, jer ukoliko vam mladi vide, pa gledaj, oni su kao nekakvi političari, vidi kako se svađa, vidi kakav riječni koriste, onda misle da je to u redu. I onda se to prenosi do najmlađe razine, u škole, u kuće, u obitelji. A mi inače imamo veliki problem s nasiljem, kako vršnjačkim, tako i nasiljem prema ženama, nasiljem općenito u društvu i slično, ne samo fizičkim, nego i verbalnim. To verbalno nasilje često se događa u Saboru i meni je, recimo... Sabor je loš primjer. Meni je, recimo, neprimjereno kad se razgovara o nekoj ozbiljnoj političkoj temi da se uliječe supadicama ili prijedlozima koji su sasvim irelevantni i koji pokazuju neozbiljnost saborskog zastupnika, dakle da ih nije briga za ono što misle birači i ono što bi htjeli birači, nego da iskoristim kolokvijalne riječnje, kao će ispast veći frajer. Rekli ste sada, vratit ćemo se malo na tu temu o kojoj smo sad razgovarali, ali nešto mi je zazvonilo, rekli ste kako imamo problem sa nasiljem općenito kao diskursom, kao diskursom u društvu. Koliko vas smeta kada vas u medijima, kada vam prebrojavaju recimo odjevne kombinacije ili kilograme? A ja sam se već navikla na to. Međutim, nije to dobro radi trendova. Meni je to žao zbog moje kćeri, zbog vas, zbog drugih kolegica, zato što nas se uvijek gleda kroz tu nekakvu prizmu. Ja sam rekla jednom kolegi neki dan, gleda, ti svaki dan nosiš novo crno odijelo, niko ne bi primijetio. Ali moje haljine, naravno, su u raznim bojama, kao i kostimi, ja to volim. Obzirom da ih sama kupujem, onda nosim ono što si mogu priuštiti i nosim ono što mi se sviđa. To se ne mora nužno nekome drugome sviđati, međutim ja volim isticati ženstvenost, jer mislim da stvarno moramo povući crtu pod ona razmišljanja iz 80-ih, da žena mora izgledati kao muškarac,
da bi se sačula jednako sposobnom ili jednako uspješnom kao muškarac za isti posao. Uh-huh. Jeste li ste se na neki način distancirali od ovog cijelog pokreta koji je bio Spasi me ili poslije sad Pravda za djevojčice, nekako niste bili ni na jednom od ta dva prosvjeda? Nisam se distancirala, međutim ja ne idem na prosvjede. Jednostavno zato što ima jako puno prosvjeda i onda ako birate, nekako mi se čini da šaljete krivu poruku, jer nekad se dogodi da jednostavno iz fizičkih razloga ne možete biti nigdje. Osim toga, prema preporukama Venecijanske komisije, dužnosnici se ne bi smjeli miješati u rad nevladinih udruga i takvih građanskih inicijativa. Iako naravno podržavam borbu protiv nasilja nad ženama i posebno nad djevojčicama, dokazujem to na drugčije načine i pokazujem tako što radimo ovdje iz ureda, što pomažemo u konkretnim slučajevima, a mislim da i mojih 13 posjeta Afganistanu, ratnoj zoni, gdje sam posebno radila na obrazovanju, pravo na obrazovanje djevojčica i žena i borbi protiv nasilja nad ženama koje je tamo stravično. Mislim da to isto tako dokazuje, gledajte, nije Afganistan neka turistička destinacija da biste rekli da sam putovala tamo zato što mi se išlo, nego zato jednostavno što sam osjećala obvezu u ovoj prethodnoj funkciji, a i sada kao predsjednica 3 puta, kako bih dala potporu toj državi, a posebno ženama u toj državi koje i postanu i saborske zastupnice i pilotkinje i ostalo, ali uvijek su gurnute u nekakve beznačajne odbore ili sjede u nekim pokrajnim uredima i ne iskorištava se njihovo znanje i iskustvo. Idemo se vratiti samo na trenutak još na protukandidate. Zanimljivo mi je da si se zapravo sa nekim dijelom programa gospodine Škore sada upravo složili, kada ste rekli da bi možda trebalo promisliti recimo i o tome kako se biraju ustavni suci. Što je ključna razlika između vas? Pitam vas upravo zbog toga jer zapravo vi i on pucate na isto biračko tijelo. To je ono desno od centra. Ovo što ste sada rekli meni nije prihvatljivo, obzirom da želim da hrvatski državljani, hrvatski građani meni daju glas bez obzira na političku i ideološku orijentaciju. Uostalom, zato želite da za vas i glasaju i ljevičari? I predstavljaju sve građane. Pa vjerujem da će biti, sigurno. Ne možemo ljude stavljati u nekakve kategorije. Svako ima svoju osobnost, svako ima svoje procjene, svako je odgovoran za svoje postupke. Da ćemo se u nekim elementima složiti s protukandidatima, naravno da ćemo se složiti, međutim ja još nisam vidjela program nijednog od, neću sad reći protukandidata, jer doista još nismo kandidati svi, dakle od pretendenata. I kad budem vidjela program, onda ćemo o tome razgovarati. Hoćete li se sučeljavati, debatirati? Evo, N1 će organizirati sigurno debatu u ovom službenom dijelu kampanje. Hoćete li se odazvati? Da, kad za to dođe vrijeme, razgovarat ćemo o tome. Uh-huh. Prije toga želim vidjeti program. Pitam vas za Miroslava Škoru zato što su mnogi vaše posljednje izjave, pa pogotovo ove gdje se bavite životom u Jugoslaviji, shvatili kao upravo pokušaj da se dodvorite tom desnom biračkom tijelu. Zašto ste toliko fokusirani na tu prošlost, na taj život u Jugoslaviji? Ja fokusirana. Mm-hmm. Mislim da ste vi novinari fokusirani. Pa govorili ste kad ste dobivali Fulbright nagradu i nekad i prije u medijima o toj željeznoj zastavi. Jeste li pročitali moj govor? Da. Jesam. I to vam se čini najbitnijim dijelom govora. Dobro. Jer u tom govoru se uopće spominje Jugoslavija. Ne, spominje se željezna zavjesa. Željezna zavjesa. Ja sam rekla da sam rođena na krivoj strani željezne zavjese. To je metafora. To željezna zavjesa nije postala fizički. To je metafora za komunizam. A neka država ne može biti malo manje ili malo više fašistička ili malo manje ili malo više komunistička. Dakle, ili se demokracija ili nisi. Tako da, ja mislim da je problem u tome što vi život u toj Jugoslaviji nekako karikirate u više svojih istupa. Mislim, dovoljno loše što je to doista bila diktatura zbog koje si zbog nekog vica mogao završiti na Golom otoku. Mm-hmm. Zar je potrebno govoriti da se baš nije smjelo reći ni da si Hrvat, ni da se nije smjelo spominjati Hrvatsko Zagorje, da se nije smjelo, ne znam što je bilo još sa jogurtom? To. Ne, rekla sam da se nije smjelo javno izjašnjavati, pjevati hrvatske pjesme. Mm-hmm.
supisa na dokumentima. Nacionalnost Hrvatsko Zagorje nisam spominjala uopće, ne znam, to je neko valjda dodao. A jogurt isto tako bila metafora za izbor. Dakle, nije bilo izbora. Tada sam govorila sam sve skupa 2-3 puta o tome. Jesu li svjesni koliko sam toga izrekla o demografiji, o gospodarstvu, o porezima, o radu vlade? Neću sad vas optuživati, nego je tendencija ljudi da se fokusiraju na taj dio. Ne znam. Taj govor kad sam primala Fulbrightovu nagradu za životno djelo je oduševio sve njih tamo i tu željeznu zavisu gotovo da niko nije primijetio. Poanta je bila u tome da sam govorila o liderstvu, da sam tu stavila, to mi je bio uvod u to kako sam ja tada u Ameriku došla s predrasudama u tom dijelu i govorila sam o komponentama liderstva poslavši i suptilne poruke nekim državama koje misle da mogu same. Dakle, to je bio moj govor. Kako iz svega toga izašla Jugoslavija, vidjeli ste. Ja se ne zamaram Jugoslavijom, međutim, gledajte, to da ja karikiram život u Jugoslaviji, stvarno u mojem dućanu se nije moglo kupiti nego jednu vrstu jogurta. I ta sloboda izbora je bila takva kako je. Neki su imali moć, neki su imali vlast tada, drugi nisu. Dakle, svi mi imamo pravo na nekakvu svoju vrstu doživljaja i sjećanja na ta vremena, jer smo ih svi proživjeli. Naravno, svako iz svog kuta. Ja iz jedne obrtničke obitelji koja je debelo i krvavo radila da bi si mogla priuštiti ono što smo imali. A drugi su dolazili iz nekih gradskih sredina i tako dalje. Time, ali kako gledate na kritike koje kažu da je u toj Jugoslaviji, oprostite, vi ste sa tim crvenim pasošom mogli putovati u Ameriku na školovanje, vaša obitelj je imala biznis, rekli ste sami obrt koji je privatan u tom trenutku, vi ste sami više puta isticali da ste pjevali u crkvenom zboru, to ipak nije ona vrsta željezne zavjese kakva je bila u Sovjetskom savezu ili u Poljskoj s kojom ste... Pa u Poljskoj ste isto tako mogli pjevati u crkvenom zboru. Naravno da ste mogli izlaziti s tom crvenom putovnicom, ali nije mene Tito poslao tada u Ameriku, poslao me moj tata mesar koji je krvavo radio da bi zaradio za to. A to što se moglo izaći, nije to bilo tek tako slučajno. Josip Broz je bio vrlo inteligentan čovjek i kad je vidio da se cijela stvar raspada, da Jugoslavija ekonomski propada, da će se uskoro javiti bunt naroda, onda je polako počeo popuštati. I gdje su vam ljudi odlazili? Odlazili su kao gastarbajteri, slali su novce. Koliki je to bio postotak BDP-a tadašnjega? Isto tako, ako je ta Jugoslavija bila toliko puno bolja nego što ja spominjem mogućnost izbora jogurta ili bilo čega, zbog čega se raspala u krvi? Zašto je bankrotirala gotovo? Bila je na rubu bankrota. Raspala se i stvorila jedan krvavi režim Slobodana Miloševića i svi smo se borili za slobodu i za neovisnu Hrvatsku. Mislim da niko ne spori, mislim da sam to i naglasila opitao, niko ne spori da je to bila diktatura, da je bila nesloboda, velim, ljudi su zbog vića završavali na Golom otoku. Ja nisam isto tako ništa više od toga rekla. Dobro. Idete li na Rujevicu na ogled Hrvatske sa Slovačkom? Mislim da da, kako sada stvari stoje, ako ništa ne iskrsne. Pitam vas zbog te vaše izjave koja je ponovo nadigla puno prašine. Kao većina vaših izjava kad ste govorili o nogometu, ova o NK Rijeci. Možete li ju pojasniti? Pa mogu, da. Moja... Stojite li dalje kod toga ili je to bila i pokušaj da se u Splitu malo dodvorite navijačima Hajduka? Nije doista u vrijeme bivše Jugoslavije nekako navijati za Dinamo i Hajduk bio je izražaj tih domoljubnih osjećaja. To je bilo onako, kako bih rekla, prikriveno. Rijeci, ona rijeka o kojoj sam ja govorila 80-ih godina, to nije ova rijeka danas. To nije ovaj NK Rijeka, to nije Armada, to nisu ti navijači. Vjerujte mi, zato što sam išla gotovo na svaku utakmicu, znam ko su bili, znala sam i većinu igrača i razgovarala s njima i zato sam rekla, dobro, možda je bilo nespretno reći rezervni klub ili ne znam što sam rekla, međutim je činjenica da su se u Rijeci kalili
igrači za neke druge klubove i da su dolje bili ljudi koji su imali vlast i moć i koji su isto tako time i trgovali. Ali nikakva mi namjera apsolutno nije bila uvrijediti ni Armadu, niti NK Rijeku, niti bilo koga u Rijeci, jer ponavljam, danas to nema nikakve veze s onime što sam ja gledala 80-ih. Danas je Rijeka hrvatski klub, Armada, navijači, vrlo borbeni, strastveni i imaju onaj moto koji ja imam kao svoj životni moto, krepat ma nemo lat. Kad ste još govorili o tom političkom utjecaju 80-ih na nogometu, što je različito danas? Danas HDZ ima ogroman utjecaj na Hrvatski nogometni savez i cijela jedna velika grupa navijača upravo zbog toga na neki način čak i bojkotira hrvatsku reprezentaciju. Pa to je, ja sam uvijek inzistirala na primjeni zakona o sportu, dosljednoj primjeni zakona o sportu. I ako ima nepravilnosti, nek se riješi, ja se u to ne želim miješati zato što mislim da nogomet treba upravo biti odvojen od politike. To je moje mišljenje. Nogomet je sport koji ja jako volim, koji sam igrala kao mala, jer sam odrasla među dečkima, a i da nisam, vjerojatno bih ga igrala. Igrala sam ga i u Americi, tamo imaju ženske klubove. I nogomet je za mene, zašto se toliko fokusiram na nogomet? Zato što je to sad jedna od rijetkih stvari koja nas ujedinjuje. Previše smo podijeljeni, previše govorimo o ideološkim pitanjima. Tek kad naši vatreni ostvare nešto kao što su ostvarili u Moskvi i u Rusiji, onda izađemo na ulicu i pokažemo koliko smo bolji nego što sami sebi dopuštamo to čak i pomisliti. U onom danu kad su se reprezentativci vraćali na ulicama grada stotine tisuća ljudi bez jednog jedinog incidenta, tolika strpljivost policije, tolika solidarnost među građanima, to je jedan primjer. Drugi primjer je recimo kad je neko u nevolji, pogotovo dijete. I kad se cijela država u roku 24-48 sati skupi, da bi se ujedini, da bi se skupili novci za to dijete, toga nema nigdje, vjerujte mi. Ni u jednoj državi u kojoj sam živjela do sada. Dakle, imamo dobro, veliko srce, dajmo malo, budimo nekako ljubazniji jedni prema drugima, idemo malo više cijeniti svoju domovinu. To je ono što želim unijeti, optimizam, a ne pesimizam. Ali to zajedništvo o kojem stalno govorite, znači ovih 5 godina, zapravo niste uspjeli ostvariti. Pa, Hrvatska je jednako podijeljena, jednako se dijeli na ustaše, partizane, na Hrvate, na Srbe, prebrojavaju se krvna zrnca po frizerskim salonima. U Vukovaru nema više, ne znam, ponovno i dalje nema uvjeta za proširenje prava nacionalne manjine. Imamo činjenicu da se i u HDZ se dijeli na one koji podržavaju Plenkovića, koji podržavaju nekog drugog, koji su za Istanbulsku, koji su protiv Istanbulske. A ono što je najveći problem, mi nemamo zajedništvo niti oko jedne ključne reforme, niti oko mirovinske, niti oko državne uprave. Znači, u ničemu mi zapravo u Hrvatskoj još nemamo zajedništvo. Osim kada pobjedi nogometna reprezentacija. Zajedništvo je koncept da se do rješenja mirovinske ili zdravstvene reforme dođe zajednički. Što ne znači jednoumlje. Dakle, da si moramo jednako razmišljati, nego treba pokrenuti razgovor, dijalog. Ja bih primjerice, da je to u mojim ovlastima, pokrenula takozvani socijalni ugovor, socijalni kontrakt i sa sindikatima i sa građanstvom općenito i kroz jednu široku raspravu, jer mislim da je veliki problem, pogotovo mirovinske reforme, što ljudi jednostavno ne poznaju, naravno strah ih je, koga nije strah da će izgubiti mirovinu i tako dalje. Kad ste spomenuli Vukovar, u Vukovaru glavni problem nisu ćirilične ploče. Ja sam prošla, evo, kroz sve ove godine, sve dopise koje sam dobila iz Vukovara od ljudi. Niko nije govorio o ćirilici, da će im, svi žele da im život bude bolji. Traže pomoć, traže posao, traže... Pa čak zašto podupirate Penavu koji forsira zapravo to pitanje i koji forsira politiku koja je politika tamo ipak podjele? Mislite da Penava forsira to pitanje? Pa evo, recimo, meni nije jasno protiv koga Penava govori kada govori o tome da vlast nije ništa napravila. Čovjek je član stranke na vlasti, predsjednica Republike je potekla iz stranke na vlasti, premijer iz stranke na vlasti. Koga on kritizira kada o tome govori? Ja to mogu samo nagađati, ali morate pitati gradonačelnika Penavu da to više pojasni. Ono što bih ja rekla konkretno, da
ponavljam ono što sam rekla prije nego što sam postala predsjednicom, da u Vukovaru treba biti često i ova vlada je puno, puno češće nego što su bile prethodne. Meni je to grad koji sam posjetila možda najviše od svih gradova u Hrvatskoj, jer tu treba liječiti rane. Ono što pretpostavljam da misli Penava, što mislim i ja, je da nije dovoljno učinjeno na procesuiranju ratnih zločina. Dakle, da biste govorili o pomirbi, morate riješiti ratne zločine, to je prvo pravilo, to sam i studirala u ostalom. Moraju se kažnjavati kako bi se stvorile pretpostavke trajnog mira i kako se ne bi događalo ono što se nekima danas događa u Vukovaru. Drugo, primjerice, zašto se za Vukovar ne bi razmatralo nekakav poseban status kad je riječ o porezima i slično, kako bi se privukli kupci iz okolnih dijelova, iz Srbije, iz Mađarske itd. da Vukovar može početi nekako zarađivati, dakle da taj obrt novca bude veći. I treći primjer, recimo, koji vam mogu reći je pitanje luke u Vukovaru, lučkih kapaciteta. Već godinama to nekako ide pa ne ide, pa ide pa ne ide. A mislim da ne samo uz razvoj ovog riječnog kruzer turizma, gdje je Vukovar doista jedna od najljepših postaja meni, uključujući muzej u Vučedolu, nešto posebno iz te naše srednjoeuropske kulture. Isto tako može se povezati ova moja ideja iz inicijative Tri mora, trokut Luka Rijeka, Budimpešta, ali isto tako Rijeka prema Vukovaru, kroz razne kanale, prometnice i slično, Ploče, Vukovar. Dakle, te prometnice koje bi Vukovaru dale puno, puno više na značenju, jer neću reći da je Vukovar slijepo crijevo zato što ne priznajem da je jedan dio Hrvatske manje vrijedan ili izoliran. Činjenica je da fizički jesu izolirani mnogi prostori zbog same konfiguracije Hrvatske, ali držim da je svaki dio Hrvatske jednako bitan i da u svaki dio Hrvatske treba jednako ulagati, a u ove krajeve koji nam se sada pustoše, kao što su Slavonija, Baranja, Zapadni Srijem, još i više. Još pri kraju smo našeg intervjua, vrlo važno pitanje po meni. Podržavate li ove poteze vlade? Podržali ste zapravo prosvjetare u njihovim zahtjevima za većim plaćama. Podržavate li ovu, na neki način, uranilovku da se sada svima u državnoj upravi povećaju plaće? Je li to dobro? Mislim da ono što ću izložiti u svojem predizbornom programu će to nekako malo balansirati, jer mislim da nije fair povećavati jednima, ne drugima. Dakle, svi su zaslužili veće plaće. To se može kroz druge mehanizme, kao što je manje oporezivanje. Znači, zapravo šta ovo znači? Mi sad imamo proračun koji je izglasan, koji je gotovo 150 milijarda kuna. To je pola BDP-a države. Znači, država nam se iseljava, ljudi se iseljuje, ljudi je manje, državni aparat traži sve više. To je strašno zapravo. Za koga proračun raste? A državni aparat traži sve više, iz tog proračuna se financira život isto tako. Ali imamo manje djece, a više učitelja. Manje pacijenata, više liječnika. Imamo najviše sudaca po glavi stanovnika u Europi. Imamo pravosuđe s kojima su ljudi stravično nezadovoljni. I vi ste nešto govorili o tome. Ja, za koga raste taj proračun ako ljudi odlaze? Raste i za ulaganja. Trebalo bi točno pogledati i cijeli onaj kolač. Za plaće raste najviše. Za plaće raste, to je točno. Tu ste u pravu. Tu neću ulaziti uopće u polemiku s vama. Međutim, da bismo zadržali ljude, moraju biti i pristojno plaćeni. Plaća jest jedan od glavnih uzroka odlaska iz Hrvatske. Mnogi mi kažu upravo ono, kad bismo imali barem tih nekakvih 1000 eura, znači negdje stanje nešto 1000 kuna, što zapravo u Zagrebu je već ostvarivo, da bi ostali ovdje. Ali drugi su razlozi isto tako čvrsti, kao što su pesimizam, kao što je gubitak povjerenja u vlast, što ste spomenuli, kao što je korupcija, nepotizam. Dakle, sve to tjera ljudi iz Hrvatske i Hrvatsku moramo uređivati. Ne možete se u jednom trenutku koncentrirati na jedan dio, pa drugo, svi ti procesi moraju ići paralelno, jer bez toga nema niti rješenja demografskog pitanja. Rekli ste, dakle, 11. studenog predstavljate program. Hoćete li nam otkriti onda slogan? 11. studenog sigurno hoću, da. A sada ne? Ne. Hvala vam puno na razgovor za Točku na tjedan. Hvala vama i pozdrav svim gledateljima.